se širom sveta obeležava kao Međunarodni dan sećanja na žrtve Holokausta. Na taj dan, 1945. godine, jedinice sovjetske armije oslobodili su najveći nacistički koncentracioni logor Aušvic. Obeležavanje sećanja na žrtve Holokausta i genocida predstavnici Fakulteta za poslovne studije i pravo i Fakulteta za informacione tehnologije i inženjerstvo i ove godine su počeli u jutarnjim časovima polaganjem venca kod spomenika žrtvama genocida u Drugom svetskom ratu u okviru kompleksa nekadašnjeg logora Stara sajništva. Mi imamo ogromnu odgovornost prema sebi, ali i prema svojim precima i potomcima da čuvamo istorijsko pamćenje na one koji su stradali u Drugom svetskom ratu, kako se ovo mračno poglavlje istorije nikada više ne bi ponovilo. A sada molim dekana Fakulteta za poslovne studije i pravo, profesora dr. Milana Podasavljevića, da nam se u ime organizatora i domaćina obrati i otvori ovu 11. naučnu konferenciju. Poštovani predstavnici Vlade Republike Srbije, poštovani svedoci i bivši zatočenici logora, poštovani autori monografije i naučnih radova, poštovani profesori, studenti i srednjoškolci, dame i gospodo, uvaženi gosti. 11. Međunarodna naučna konferencija pod naslovom Stradanje Srba, Jevreja, Roma i ostalih, kao i prethodne naučne konferencije, se održava u složenim međunarodnim uslovima. Iako smo prethodnu 10. jubilarnu konferenciju održali i okončali u nadi da su pred našom državom i celokupnim svetom bolja vremena, ipak nas je stvarnost ponovo demantovala. Tek što smo izašli iz perioda krize izazvane pandemijom koronavirusom, planeta ulazi u nove i drugačije krizne događaje. Ratni sukobi se šire na više tačaka, prethodno otvorenom francusko-istočnoj Ukrajini koji bukti već gotovo 2 godine, pridodaje se u svoje jednako rušilačkoj i surovoj formi sukob u pojasu Gaze između izraelskih snaga i palestinskog Hamasa, koji je na ivici da preraste u ogromnu humanitarnu katastrofu. Svetska javnost je do ovih sukoba nakon Drugog svetskog rata složno i jednoglasno osuđivala zločine koji su počinjeni nad Jevrejima u Holokaustu, a u savremenim okolnostima javnost se ponovo okreće antisemitskom raspoloženju koje je podstaknuto surovim izraelskim intervencijama. Tendencije ka revizionizmu istorije, pa i kada je u pitanju stradanje, se ne smanjuju, već se naprotiv uvećavaju. U takvim uslovima konferencija nastavlja da živi i čini se da više nego ikada privlači pažnju države, naučne zajednice i svih drugih učesnika i zainteresovanih strana. Republika Srbija je posvećena sećanju na žrtve Holokausta, obnavljanjem memorialnih centara, obeležavanjem mesta stratišta i grobnica žrtava, podrškom u daljem radu na prikupljanju i obradi istorijskih faktografske građe o stradanjima svih naroda na ovim prostorima. Obnova lokaliteta koncentracionog logora Staro sajmište, na čijem su se širem prostoru prethodne konferencije održavale, najbolje govori u prilog tome. Pored učesnika prisutnih u sali, napominjem da će rad današnje međunarodne konferencije pratiti i profesori i naučni radnici iz brojnih evropskih država, ali i naši studenti studijskih programa na daljinu i učenici srednje škole, tu u Somboru, Leskovcu, Kruševcu, Prstaniku, Velikoj Plani, Možicu, Odborici i Mostaru. Rad međunarodne konferencije se snima, a snimak kao zbornik radova će biti javno dostupni na sajtu organizatora, čime povećamo vidljivost ovog važnog događaja. Ispred organizatora zahvaljujem se svima vama koji ste uzeli učešće u radu današnje međunarodne konferencije. Zahvaljujem se i Vladi Republike Srbije, a posebno Ministarstvu prosvete, koje nas tradicionalno podržava i materijalno i formalno i koje se po pravilu uključuje u rad konferencije učešće najviših državnih predstavnika. Za ovogodišnju međunarodnu konferenciju pristiglo je 33 apstrakta radova iz zemlje i inostranstva koji su štampani na srpskom, hrvatskom, makedonskom, engleskom ili ruskom jeziku, kako to rađeno i u ranijim prethodnim naučnim konferencijama. S Značajno je da je na ovoj konferenciji obrađivan holokaust u manjim mestima, lokalitetima koji do sada nisu obrađivani, što će biti prioritet i narednih naučnih skupova. Svaka knjiga, monografija, film, autentično živo svedočenje ili drugi izvor obogaćuju naša saznanja i ostavlja mogućnost objektivizacije i istraživanja. Cilj konferencije je da promovišemo ideju koja mora da dostigne nivo opšteg konsenzusa u čitavom društvu, a to je da sistematizujemo ukupnost naših stradanja, čime ćemo žrtvama odati najveću moguću počast, a budućim generacijama ostaviti u amanet spoznaju da se slično ne sme više nigde i nikada ponoviti. Za naše obrazovne ustanove u okviru integrisanog obrazovnog sistema za društvene i prirodne nauke, koga čine Fakultet za poslovne studije i pravo, Fakultet za informacione tehnologije i inženjerstvo, Srednja škola Ušće i osnovna škola i predškolska ustanova Kosta Vujić, ovo je jedan od najtežih dana u godini, gde se ponovo okupljamo i slušamo o najstrašnijim zločinima koje je čovjek izvršio na drugim ljudima samo zato što su pripadali drugoj veri, naciji, boji kože, ideji, ideologiji i su jednostavno bili drugačiji. Želja nam je da se znanjem i sećanjem trajno opredelimo, da zločine ne zaboravimo, da ih osujetimo ukoliko naslutimo da se mogu ponoviti i da svi zajedno pročišćeni zakoračimo u mirniju svetliju budućnost. Novo doba nam donosi veštačku inteligenciju i mašinsko učenje kao realnost, a u tom kontekstu neophodno je pripremiti i razviti nove informacione algoritme koji će umeti da obrade na ispravan način istorijsko sećanje i tumačenje fenomena holokausta, što će biti izazov u radu konferencije narednih godina. Neka nadolazeći duh svetosavlja ispuni naše obrazovne ustanove i prostore, jer samo svetlo zasigurno potiskuje i razvejava tamu. Želimo srećan i uspešan rad. Sada bih pozvala najavljeno naše praktično neformalne suorganizatore, ljude koji nas podržavaju i koji su sa nama od prve konferencije. U pitanju je Udruženje logoraša i potomaka Jasenovac. To su Čika Milinko Čekić, Čika Slavko Melanović, Čikar Novak Dupić, gospođa Jelena Radovićić, Duša Nalesić, Marija Jarnić, Svetlana Gajić, Maša Naranđić i mnogi drugi članovi koji su sa nama bili ovih 10 godina. Danas bih zamolila gospođu Snežanu Kragosavljević da se u ime Udruženja logoraša i potomaka Jasenovac obrati. Izvolite, gospođo Kragosavljević. Od prve konferencije Stradanje Srba, Jevreja i Roma i ostalih na teritoriju bivše Jugoslavije u Drugom svetskom ratu u organizaciji ovog fakulteta Udruženje logoraša Jasenovac je aktivno učestvovalo na svih 10 do sada održanih konferencije. U Beogradu već više od 60 godina postoji udruženje građana koji su tokom Drugog svetskog rata bili zatočeni u logorima nezavisne države Hrvatske i njihovih potomaka i poštovalaca. Nažalost, od Drugog svetskog rata je proteklo skoro 80 godina, tako da među članovima udruženja danas nema u životu logoraša koji su u ratno vreme imali više od 15 godina. Većina danas aktivnih članova je rođena početkom Drugog svetskog rata, neki čak po šumama i zemunicama, uzbegovima ili logorima. Rano detinjstvo su proveli ne igrajući se zatočeni u logorima nezavisne države Hrvatske. Prošli su golgote i stradanja svojih porodica, ljudi su ubijani, civilno stanovništvo je ubijano u pojedinačnim masovnim ubistvima, hladnim, vatrenim oružjem, vešanjem na kućnom pragu u koncentracionim logorima. Logori su osnivani odmah po uspostavljanju nezavisne države Hrvatske već od aprila 1941. Jasenovac, sistem logora Ustaške nadzorne službe, osnovan je u drugoj polovini avgusta 1941. godine na zaštićenoj zoni od 210 kvadratnih kilometara na obe obale reke Save. Donja Gradina, selo, bilo je najveće stratište jasenovačkog logora. Tokom čitavog postojanja nezavisne države Hrvatske, je u državnoj nadležnosti funkcionisao sistem logora. Bila je to država logora. Zato je logor Jasenovac samo sinonim za stradanje u nezavisnoj državi Hrvatskoj, pa se tako nalazi i u nazivu samoga udruženja, iako mnogi članovi udruženja danas, deca logoraši, nisu bili u Jasenovcu, već su bili u specijalnim dečnim logorima koje je država Hrvatska imala. Već po završetku Drugog svjetskog rata počinje organizovano okupljanje preživalih logoraša. Majke čija su deca stradala, ljudi čiji su najmiliji stradali, odlazili su, palili sveće na mestima na kojima su mislili ili su znali da im je neko od porodice stradao. Tako da su već 1959. godine u Beogradu je formiran inicijalni, a 62. i akcijalni odbor preživelih logoraša. Za predsjednika akcijalnog odbora izabran je Đorđe Kuvač, a neki od članova su bili Marko Pauković, Niša Damon, Čedomir Huber, Maja Vejnović, Štefica Sedlar Sahović i Josip Erlih. Jedan od osnovnih ciljeva tada sekcije, koja je 2004. godine prerasla u udruženje logoraša, je bio sakupljanje što više upitnika o boravku u logorima, svjedočanstva o preživelih i podataka o umrlim članovima porodice. Prikupljeni dokumenti su zajedno sa fotografijama, dopisnicama, arhivskom građom iz Vojno-istorijskog instituta, ličnim predmetima, spiskovima učesnika u proboju 45. Slati spomen području Jasenovac i bili korišćeni za realizaciju stalnih pokretnih izložbi, postavki i objavljeni u monografskim publikacijama i periodicima. Neki od članova sekcije, poput Dragoja Lukića i Brigite Knežević, bili su aktivni u odborima za izdavačku i muzejsku delatnost spomen područja Jasenovac ili autori ili koautori izloženih publikacija. Naravno, ova građa danas više ne postoji, sve je uništeno u ratovima 90-ih. Posebnu pažnju sekcija je posvećivala rješavanju statusa dece logoraša koji su u logore dovedeni sa svojim porodicama ili su u njima rođeni. Oni zbog uzrasta nisu mogli da budu borci, a samim tim posle rata ni članovi SUBNOR-a, niti da ostvare svoja prava socijalne zaštite kao nekadašnji borci, beneficirani radni staž, besplatno banjsko lečenje itd. Kao granično godište za dečje uzrast sekcija je odredila generaciju rođenu 27. Zahteve dece logoraševice prizna članstvo u SUBNOR-u na kongresima SUBNOR-a Jugoslavije 82. i 86. Odbila je statutarna komisija SUBNOR-a, čak da i raspravlja o tome. Status dece logoraša kao posebne socijalne kategorije nije rešen čak i kada su priznata prava i civilnim invalidima rata nastradali posle 45. godine od zaostalih ekskluzivnih naprava, ali zakonima o invalidskom osiguranju i novim zakonom o borcima. Oni su i dalje se do danas bili i ostali ničiji slučajevi. Krajem 90-ih i početkom 2000. godine u sekciji logoraša je došlo do značajnog osipanja članstva zbog bolesti smrti članova, ali istovremeno i do sve veće aktivnosti nekadašnje dece logoraša. Tada je sekcija reorganizovana u Udruženje zatočenika i potomaka zatočenika logora genocida u nezavisnoj državi Hrvatskoj od 1941. do 1945. Osnivačka skupština udruženja održana je 2004. Za predsjednika je izabrana gospođa Smilja Tišma, koja je bila predsjednik do 2008. kada je na mesto predsjednika izabrana Brigita Knežević. 2009. godine zakonom o udruženjima utvrđen je novi naziv udruženja, Udruženje logoraša i potomaka Jasenovac, sistem logora genocida u nezavisnoj državi Hrvatskoj ili samo skraćeno Udruženje logoraša Jasenovac. Osnovni ciljevi udruženja su čuvanje sećanja na žrtve zločina genocida počinjeno u logorima u nezavisnoj državi Hrvatskoj i drugim fašističkim i nacističkim logorima u Drugom svjetskom ratu. Svojim javnim delovanjem udruženje se bori protiv pojava oživljavanja neonacizma i neofašizma, zlonamerne reinterpretacije događaja Drugog svjetskog rata, relativizacije brutalne politike okupacionih zemalja i obezvređivanje doprinosa narodnooslobodilačke vojske u oslobođenju zemlje i pobedi nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. Udruženje okuplja preživele logoraše, potomke, poštovaoce žrtava, prikuplja podatke o žrtvama, logorima i drugim stratištima, sećanja i dokumenta o izvršenim zločinima genocida. Ovo je još? Da govorim šta smo sve radili za ovih 60 godina neću, jer je udruženje 2019. godine izdalo jednu publikaciju s obzirom da stalno radimo i radimo na tome da se ne zaboravi sve ovo uz, moram priznati, velike finansijske napore i udruženje nikada nije bilo podržano. To govori podatak da ni danas udruženje nema svoje prostorije, da razmeraju to samo petkom od 10 do 12 časova. Najveći broj članova su, rekla sam, trenutno potomci, ali u udruženju ima još oko 350 preživelih logoraša sa teritorije Bosanske krajine, Like, Korduna, Banije, Slavonije i Srema. Mnogi preživeli logoraši, za koje mi znamo, nisu članovi udruženja iz straha za sopstvenu bezbednost ili bezbednost članova svoje porodice koji su ostali da žive u Hrvatskoj. Značajan broj članova udruženja su poštovaoci, te ovom prilikom pozivam i sve one koji žele da se učlane u udruženje da to učine. Još želim da se zahvalim svim organizatorima na istrajanju da se organizuju ove konferencije i želim vam uspješan rad. Hvala. Hvala vam. Veoma je važno što Ministarstvo prosvete institucionalno podržava aktivnosti kojima se čuva sećanje na žrtve holokausta i genocida, pre svega kroz obrazovanje i nauku. Pozivam docenta dr. Snežanu Vuković, šeficu Odseka za ljudska i manjinska prava u obrazovanju iz Ministarstva prosvete Republike Srbije da uzme reč. Izvolite, profesor. Dobar dan, hvala Vladana. Dobar dan svima. U ime profesorke doktorke Slavice Đukić-Dejanović, naše ministarke prosvete, koja ovim pitanju i ovakvim konferencijama pridaje izuzetan značaj. Ono što je za nas važno, važno je da postoji kontinuitet kada je obeležavanje dana sećanja Međunarodnog dana sećanja na holokaust, ali i svih dana sećanja kada su sve žrtve Drugog svetskog rata u pitanju. I Ministarstvo prosvete zaista pokušava kroz niz aktivnosti da igra aktivnu, ima aktivnu ulogu u tom procesu. Učenje o holokaustu je mnogostruki zalog za sve nas, ali i o genocidu uopšte. Mnogostruki zalog da se genocid i holokaust više nikada ne ponove, da se pamćenje ne izgubi, a obrazovanje o holokaustu je u stvari obrazovanje o budućnosti u kojoj ne sme biti ni diskriminacije po bilo kom osnovu, a humanizam mora da bude osnova vaspitnog delovanja. I ovo zaista nije fraza kada govorim, zato što znam da Ministarstvo prosvete i Odsek koji vodi, to je Odsek za ljudska i manjinska prava u obrazovanju, pokušava kroz niz promotivnih materijala, priručnika, vodiča da pripremi nastavnike ne samo za obrazovanje o holokaustu, već za primjenu onih kompetencija za demokratsku kulturu unutar kojih se nalaze i tolerancija i empatija i razne veštine koje su nam neophodne kako bismo živeli u jednom tolerantnom društvu. Istorija i tradicija naše zemlje svedoče da smo se uvek suprotstavljali svakoj nepravdi i mislim da je dekan upravo govorio o tome u svom uvodnom izlaganju. Tako je bilo i u Drugom svetskom ratu kad smo se borili protiv fašizma i upravo zato smo prošle godine u Muzeju žrtava genocida razvili jedan program koji smo akreditovali, u stvari muzej je razvio sa Zavodom za unapređivanje obrazovanja, mi smo ga akreditovali i stavili na posebnu ministrovu, takozvanu ministrovu listu programa koje prolaze nastavnici, a to je program učenja o genocidu počinjenom nad Srbima i to je lista programa od javnog interesa koja je naravno besplatna za sve nastavnike. Kao pokazatelj čvrstog opredeljenja i posvećenosti da se nikada ne zaborave svi tragični istorijski događaji, a u čast obeležavanja Međunarodnog dana sećanja na žrtve Holokausta, Ministarstvo prosvete i Zavod za unapređivanje obrazovanja su prošle godine baš u ovo vreme pokrenuli posebnu internet stranicu koju imate zahvaljujući kolegama, imate ovde na ovom slajdu. Ta stranica se zove Kultura sećanja i stalno je ažurirano, svakodnevno. Na nacionalnom obrazovnom portalu Zavoda za unapređivanje obrazovanja nalaze se na upravo ovoj stranici sadržaji koji podrazumevaju čitav jedan repozitorijum tekstualnih, vizualnih i medijskih zapisa koji pružaju dodatnu sistemsku podršku nastavnicima i praktičarima u realizaciji i nastavnih i vannastavnih aktivnosti. Ovaj paket obrazovnih materijala je dopunjen i raznim materijalima koji su vaspitnog karaktera, malo pre sam pomenula kompetencije za demokratsku kulturu, ali nudi organizacione modele i primere dobre prakse sa metodskim uputstvima i učenjem o podučavanju o holokaustu. Ovde možete naći, ukoliko praktičari žele da pogledaju, možete naći pripreme nastavnika, scenarija za čas, ali takođe mogu se naći prevedeni materijali iz Jad Vašema, razni linkovi koji vode ka materijalima na Jad Vašemu na engleskom, ali i na srpskom jeziku. Takođe imamo materijale Centrope, imamo materijale Memorial de la Shoah. Sa Memorial de la Shoah smo u decembru imali jedan zajednički sastanak u Parizu gde je 14 naših nastavnika prošlo obuku, a državna sekretarka, direktor Zavoda za unapređivanje i tim Odseka za ljudska i manjinska prava izložili smo zajedno sa našim nastavnicima šta je ono što primenjujemo u praksi i mislim da smo zaista pokazali kako obrazovni sistem Srbije je otvoren za sadržaje ove vrste i koliko smo kreativni. Mislim da je izuzetno važno da ukažem i na to da smo prošle godine bili domaćini kolegama iz Albanije, Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine na obukama Holokaust kao polazna tačka, to je bilo u martu i aprilu. I imali smo zajedno sa Memorial de la Shoah zaista mogućnost da zajedno pokažemo i našu praksu, ali da vidimo kakva se praksa primenjuje u regionu, ali da vodimo dijaloge oko nekih pitanja koje ti dijalozi nisu uvek veseli, ali izlazimo sa zajedničkim rešenjima koji ukazuju na to da postoji zajedničko razumevanje ključnih stvari oko kojih moramo da se dogovorimo, a mi moramo da se dogovorimo, da mi moramo da praktikujemo dogovore koji ukazuju na jedan veliki stepen tolerancije, ali i činjenicu da ne smemo da zaboravimo sve ono što se dogodilo, zato što nam je to zaista zalog za budućnost. Ne možemo računati na svetlu budućnost ukoliko negujemo kulturu zaborava, mi u stvari treba da negujemo kulturu sećanja. Hvala vam, ja ću morati da se povučem odmah posle ovoga jer imam jedan drugi sastanak, a drage volje bih voljela da ostanem sa vama i da vas čujem, ali zato ću imati ovaj zbornik radova koji ću predati ministarki zajedno sa njom pogledati. Hvala još jednom. Hvala vam. Pozdravljamo profesora emeritusa Aleksandra Sermaka sa Mašinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, ali i član mnogih udruženja koje se bave srpskom kulturom. Izvolite, profesor. Zahvaljujem. Poštovane dame i gospodo, u ime Društva prijatelja srpske kulture vas sve pozdravljam, velika mi je čast da imam tu priliku. Društvo prijatelja srpske kulture se bavi istorijom, muzikom i svima ostalim što nam dozvole, a u cilju oživljavanja nacionalne svesti, jer ovo globalističko nedoba, koliko to ne uradimo, mislim da ćemo nestati. Mi organizujemo mnogobrojna predavanja, često na Mašinskom fakultetu, i velika nam je želja da uspemo u toj misiji koju smo sami sebi zadali, a čini mi se da smo ovde svi na jednom takvom zadatku. Tema koju danas ovde obrađujemo je toliko strašna da je o njoj teško misliti i govoriti, ali mi to moramo. Već je pomenut taj zaborav koji nikako ne sme da se dogodi, da je to naš dug prema svima koji su stradali. Mogu da pretpostavim da niko od nas ne može da kaže da nema nikog od predaka koji je stradao, ili toliko ljudi, toliko Srba. U tom 20. veku na tako strašan način stradalo. Od juga na sever, od zapada na istok, gotovo nema mesta gde nisu zabeleženi zločini. Naravno, najviše znamo o onom najstrašnijem stratištu u Jasenovcu. Moje lično neko iskustvo, moj pradeda Jovan Atanasković iz Kratova je ubijen pred Prvi svetski rat samo zato što je bio Srbin učitelj. Jasenovac nam je, naravno, najteža rana. Srbljub Živanović je izuzetno ime koje je otrglo od zaborava Jasenovac, iako je imao u stvari zadatak da ga zataška. On je preminuo pre neki dan i sticajem okolnosti ovog trenutka u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti je omaž Srboljubu Živanoviću i praktično jedna ista tema i konferencija veoma slična ovoj. Ja ću vam pokazati jednu knjigu zato što želim da malo naglasim i neke manje poznate, bolje nego strašne događaje u to doba. Stradanje Šapca i Mačve u Velikom ratu, to je prva okupacija 1914. U toj knjizi na 150 strana su navedene imena svih koji su stradali, da ne licitiramo sa brojevima, suviše su veliki. Ja bih vam pročitao par rečenica iz pregovora. Bio sam u Šapcu od 22. do 24. oktobra. Grad su još uvek bombardovali Austrijanci. Centar grada je skoro potpuno razoren običnim granatama i zapaljivim projektilima. Gradska četvrt uz obalu Save naročito je nastradala. Porušeno je oštećeno 500 kuća, mnogo ih je spaljeno, a i tokom mog boravka u gradu Austrijanci su neprestano upućivali fugasne note prema centru grada, iako tamo više nije bilo vojnika. Fasada i zvoni glavne crkve ozbiljno su oštećeni. Šabac nije bio samo izložen bombardovanju, već su ga neprijateljske trupe pljačkale prolazeći kroz grad. Archibald Rice. I još možda dve rečenice Henri Barbija, takođe Francuza, kao svedoka toga. Moglo bi se reći da je kataklizma se obrušila na sve krajeve u kojima je boravila Austrougarska vojska. Svuda su ubijali i masakrirali, svuda su silovali žene i devojke, svuda su pljačkali, svuda su ustošili, razarali i uništavali sve što nisu mogli da odnesu, paljući čak i žetvu. Sa tako strašnim događajem i tako strašnim iskustvom ne može se ni približno istaći koliki je značaj ovakve konferencije i događaja, gde to moramo da ponovo prepričavamo, moramo da održimo to strašno sećanje, da nam se ne bi ponovilo, a i ne smemo da zaboravimo. Stoga veliki pohvala organizatorima, ovo je već 11. skup, to je izuzetno velika stvar za negovanje tog sećanja, i koliko god da je negativna u svojoj osnovi, ipak je to i velika stvar za srpsku kulturu. Hvala. Hvala profesoru Sermaku, a sada ću zamoliti kolege da nas povežu sa kolegom profesorom doktorom Marijanom Tanuševskim iz Bas Akademije Smilevski, iz Bitolja, Severne Makedonije, koji je isto... Poštovane koleginice i kolege, želim da vas iskreno pozdravim i poželim uspešan rad na konferenciji koja je od veoma važnog značaja. njegovog obaveze. Zato što sam uveren da je glavno novu konferenciju, da se ne zaboravi, nikad se domovimo, u ovom trenutku je veoma važno. Prošle godine, kad smo se svi podsjetili na 80-godišnjicu pogroma i programa Jevreja, svi smo poručili da svetu nije potreban teror, genocid, raseljivanje, žrtve, ubijanje dece, žene, muškaraca. Prošle godine, kroz znanstvene istraživačke radove, javno su govorili o egzodusu, narušena ljudska prava, pravo na život i slobodu. Prošle godine smo govorili da novac treba investirati za zaštitu životne okoline, a ne za oružje, dronove, bombe. Nažalost, ponovo moramo pričati o istim stvarima, zato što se ratuje na severoistoku Evrope, ratuje se na Bliskom istoku, ratuje se na Lijanu, etničko čišćenje u Sudanu, a opasnost od Drugog svjetskog rata nije isključena. Ponovo teror, genocid, raseljivanje, robije, ubistva, uništavanje, bombardiranje sela i grada. Kako što znate, ja sam na ovoj konferenciji prošle godine govorio o stradanju biblijskih Jevreja, akcentirao sam i zakon kojim se zabranjuje formiranje organizacija ukoliko su njihov program i djelatnost usmereni protiv ustavnog poretka Republike Sjeverne Makedonije, ako podstiču nacionalnu teorijsku vladavinu, genocid ili podržavaju fašizam, nacizam, nacionalsocijalizam i Treći raj. Zahvaljujući ovim zakonom u Makedoniji više ne postoje bugarski klubovi Vančo Mihajlov i Sara Bolestevića. Nedavno sam pročitao da je Australija zakonom zabranila upotrebu nacističkih simbola te prodaju nacističkih rekvizita, bugarskih krstova i SS oznaka, a prekršiteljima preti kazna zatvora. Ovaj podatak govori da problemi ovog karaktera i dalje su mogući ili bolje rečeno i nakon sada već 81. godine nisu uporedni sastačeni. Zato moramo i dalje raditi i u tom smislu ja, u mojoj ime i ime osnivača Akademije Skulevski, čestitam vam za kontinuitet ove konferencije i što time motivišete da naučni radnici i ne samo ovim dobrim se zadovoljiti. Hvala vam. Koristim ovu priliku da se nisu svi naši učestnici mogli da se obrate u ovom delu, svečanom delu otvaranja skupa, ali želim da iskoristim priliku da se zahvalim institucijama koje su se odazvale pozivu za učešće na ovom naučnom skupu. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i gospođi Sanji Lakić, pomoćnici ministra, gospođi Milici Trivković i gospodinu Stefanu Božoviću iz sektora za boračku i invalidsku zaštitu koji su ovde danas sa nama, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, prezbitar dr. Oliver Subotić je ovde danas sa nama, predstavnici udruženja Stara Bežanija, Udruženje boraca Novog Beograda, Udruženje zatočenika koncentracionog logora Mauthausen Srbije i za istraživanje genocida u selu Velika 28. jula 1944. iz Crne Gore, Institutu za srpsku kulturu iz Prištine, Crvenom krstu Srbije, čiji su predstavnici od prve konferencije sa nama učesnici, zatim kolegama sa Kriminalističko-policijskog univerziteta, iz Ministarstva odbrane, Pravnog fakulteta Megatrend univerziteta, Zavodu za statistiku Republike Srbije, Centra za provedbu integracije Roma u Republici Hrvatskoj i Evropskoj uniji, gospođi Ani Dalipovski, kolegi Mihajlu Papasu iz Kozanija iz Republike Grčke, učesnicima sa Univerziteta u Bukureštu, Društvo za očuvanje sećanja na Holokaust, privatna biblioteka Nada iz Rajeva iz Užica, Bas Akademije Smilevski, čijom se predstavnik obratio, Uniji Roma Srbije i njihovom predsedniku Milošu Mihajloviću, Nadam se da nekog nisam izostavila, ako jesam, molim da me ne zameri. A sada želim da vas obavestim da je prema programu koji ste svi dobili, konferencija treba da traje do 13 časova i 30 minuta. Očekuje nas mnogo tema, stoga vas molim sve govornike da se prilikom svojih izlaganja pridržavaju vremena predviđenog programom konferencije. A sada ću zamoliti kolege da nam puste jedan kratak insert iz filma Najavu Dara iz Jasenovca, a potom ću najaviti gospođu Natašu Trakolić, scenaristkinju. Želeli smo da pustimo duži isečak iz filma, međutim, mnogi učesnici kada su videli program, rekli su, gledali smo svi film, nemojte puštati to, dajte da što više vremena da čujemo gospođu Natašu Trakolić, scenaristkinju i književnicu koja je radila na scenariju ovog prvog srpskog filma koji govori o jednom od najstrašnijih koncentracionih logora u istoriji. Ovaj film je snimljen 75 godina nakon što je zatvoren logor. Dobar dan svima, hvala vam na pozivu, čast mi što sam ovde i nikad kad god mogu ne propuštam jednu jedinu priliku u svom životu da govorim o zločinima koji su nam se desili, naravno, prvo mesto je to Jasenovac. Hvala mojoj inspiraciji za Daru što je danas ovde sa mnom, jer po jednom buhač je nastao lik same Dare, same devojčice. Evo sad kad gledam ovaj insert, ja sam i Darija, sam prošla svako slovo tog filma, način slova, samo snimanje, svaki mogući trenutak, samo montažu, postprodukciju. Ja sam još uvek režim jer je taj film promenio na život, na bolje, apsolutno, bez obzira na sve teškoće. Biću vrlo kratka, pošto kao treba da govorim o radu, da kažem šta je ono što je meni pomoglo da se napravi taj scenarij, da uopšte onom ličnom šta smo morali da prođemo da izguramo ovaj film i ostanemo na ovom nekom drugom priliku. Ideja za sam film je postojala jedan neki način, kažemo, jako dugo, s obzirom da sam ja sama ličanka koja je odrasla u vreme Krajine, došla sa Olujom u zemlju, čija je baka bila zatočena u logoru Jadova, deo porodice stradao u Jasenovcu. Ja te priče, prilično sam dobro znala, ne misleći da ću ikada u životu, bez obzira na sve, imati snage da se neka način suočim sa tim. Međutim, imala sam vrlo srećnu okolnost da, zahvaljujući poslu da i dan danas radim za Srbije, učestvujemo u jednom serijalu, ovo je zaboravljeno u Srbiji, učimo djecu Nikole Milikova, nažalost ovo ima godinu u septembru ove godine. Čovjek koji mi je pomogao da naučim da čitam, da radim sa arhivima, da naučim da selektujem literaturu i tek kad čovjek uđe u neku literaturu koja sad zaista znači postoji u Jasenovcu, još uvek vi o točno bolje znate na kraju kraja svake godine izlaze vaše zbornici, kao što imate niz zbornika sa raznih strana, ta literatura je poprilično neselektovana. Onog trenutka kada, ajde da kažem, došlo se do toga da probamo da radimo, zahvaljujući nekoliko dobrih arhivara, ja sam uspela da dođem literature koja je mahom izlazila 60-ih i 70-ih godina prošlog veka i te neke knjige su meni bile najprepocenije, da ne kažem da su i same scene u filmu uzimane kao omaž iz njima. Na prvom, recimo, mestu nekako za mene je možda i najpotresnija bila scena iz knjige Đorđe Miliša, kada je Ljubo Miloš automatom rastjeruje djecu i gladne pored kazane i onda nakon što ubije neke, ostali će dolaziti po te iste zdjelice zato što prosto život mora da ide dalje. Bilo je tu zaista mnogo literature, ali nažalost i dan danas vi nju možete da pronađete samo tako po nekim arhivima ili tako nešto slično i to je neki moj apel i pokušaj da pokušam tokom ove godine zajedno sa još nekoliko entuzijasta, prosto sve te knjige, počeo od Radoja Lukića, Rat i djeca Kozare, koja je apsolutno nezaobilazna i možda i prvo najautentičnije svedočanstvo koje je sistematski objašnjeno na neki način, da probamo da ih reizdamo. Tu su naravno knjige Nikole Nikolića, Antona Miletića, Današnja generacija, jednostavno radim sa njima, bila sam 13 godina u podnevrednih dečevih školskih programa, ne znaju mnogo Jasenovac. I to je ono što mi ne možemo, nije jedan način da zanemarimo. Što se tiče samog rada, znači ono, trebalo prvo izabrati priča, odnosno izabrati te scene kojima ćete pokušati da napravite neki izbor, ako izbor može biti konačan tih užasa koji su se dešavali. Nažalost, nije on kao takav, iako je snimljen, nije ušao u film, jer je bio presurovan, ne treba dalje da vam govorimo, sve su ostale istinite. Naravno, ključnu ulogu su odigrali ljudi, živi ljudi koji su se dočeli u svojim pričama, konkretno Jelena i svi njeni prijatelji, Udruženje logoraša, koji nadam se ću uskoro opet videti, jer samo neko koje u čijim očima nema mržnje, nego samo volje za životima koje je to prošlo, to je ono što vam je najutentičnije. Tražili smo jako dugo godina, skoro nekih 10-ak i ugao, on se sam otvorio prosto tom nekom izurovi, na kraju kraja ništa novo u ovom svetu nema, a za mene i dan danas najpotresnija literatura, dnevnika Ane Frank kao jedno svedočenje, i užasno mi je žao što nam se dešava u ovom društvu, počeo od zločina u školi Ribnikar, podsjeća na to, jer mi znamo šta se desilo, mi to sebi ne možemo da objasnimo, ali moramo da govorimo kao i toj deci, kao i u svim žrtvama, jer samo tako ćemo dati neki način da nastavimo dalje i da ne zaboravimo, jer samo što smo zaboravili, to je ono što je strašno. Želim da vas pozovem, sledećeg meseca krenut će jedan veliki serijal Prati televizije Srbije na kom sam i sama učestvovala, on se zove Kultura Srba u Hrvatskoj, koji će biti obuhvaćene apsolutno sve oblasti Hrvatske, počelo od Dubrovnika, naravno Slavonija, Zagreb. Ja sam radila konkretno na epizodama Lika, Korduna i Banija i ono, kad kažete kultura na našim područjima, kultura se znači na kulturu sećanja i kulturu zločina, jer prosto jedno bez drugog ne. Hvala vam, drago mi što sam ovde, nastavit ću da pratim vaš rad i samo treba da govorim o ovome. Hvala. Radiličić je simbol sve jasenovačke dece, jer je po njenom životu, kao što znamo, inspirisan scenario za ovaj film koji mislim da smo svi pogledali. Te Jelena, kraj mene, da li biste želeli da nam se obratite? Dobar dan, svima zadovoljstvo mi da govorim na ovom skupu kao i ovih godina što prisustujem s vama. Ja sam Jelena Radovićić, pevačka Buhač, rođena sam u selu Jablanac, koji je nedavno naselje Srbima u 16. veku. U kom se za vreme Drugog svetskog rata bio je koncentracioni logor u Jasenovcu. Moja porodica su bili otac Božo, majka Ana, brat Živko i brat Dušan i Ilije. Drugi svetski rat, nakon užasnog stradanja Srba, preživali smo moja majka Ana i brat Živko, a ja posle rata smo saznali za sve strahote koje su doživjeli naši najbliži. Otac Božo koji je od Ustaše ubijen manje, a brat Dušan koji je zaklan samo sa 4 godine zajedno sa bakom Dekom. Ali pored upornog traženja brata Ilije koji je bio beba, ništa nisam uspela da saznam. Moja braća Ilija i Živko i ja smo bili sa majkom u logoru Stara Gradiška u vreme od juna avgusta 1942. Dolazili su u logor mlade žene. Glavna je bila Diana Budisavljević. Saopštila je majkama ako su voljne da daju svoju decu, da će ona biti zbrinuta, što su one i učinile. Avgusta smo opisani i odvedeni, majke su ostale u logoru, a nas su dali ustašama da bi nas poveli u susednu zgradu. Tu smo dobili krompir, paprikaš, ponovo smo spavali u dvorištu na slani, moj brat Živko i ja, a Ilija je bio na spratu sa malom decom. Sutra smo peške išli do Stare Gradiške, do Okučana. Tu smo ušli u marmene vagone, moja rođaka Mara Puhač imala je 11 godina, a ona je nosila Iliju sve do Zagreba. Sa železničke stanice došli smo do Kruševca, Zavoda, tu smo ošišali, Ilija je okupan od strane časne sestre, ja sam bila pre gotova pa sam sišla iz stepenice obučena u suknju i bluzu, stajala sam sa leve strane stepenica i tada sam videla da domobrani nose na decu na nosilima, među njima je bio i moj Ilija koji je imao haljnicu od materijala kao što sam ja imala, suknju i bluzu. To je bio posljednji put da sam ga videla. Ilija je rođen sa belegom na slepočnici crvene boje. U Zagrebu smo stigli 17. augusta 1942. a u septembru brat Živko i ja odvedeni smo u Ludbreg. Ilija više nisam videla, ali u knjigama popisa nema da je stradao, nikome je dat na usvajanje od on, od njemu se gubi svaki trag. Kada sam u logoru Stara Gradiška odvojena od majke, majka mi je rekla da vodim računa o braći, a ja sam brata izgubila. To me je obeležilo za ceo život. Traži da od kraja Drugog svjetskog rata do danas još uvijek neću odustati dok sam živa. Svaki podatak koji čujem, obislim, to je sada možda ima šanse. Tako sam 2010. godine pročitala u Novostima da glumac Tihomir Stanić, inače podkozarsko dete, želi da snimi film o stradanju Srba na području Kosare. Odmah sam otišla u atelje 212 da upoznam. Možda mu je samo nastup bio interesantan, možda moja upornost ili moj životni put, ali zamolio me da ispišem svoj život i stoga se rodila ideja da film koji će snimiti prati moju sudbinu. Tako je Zoran Milekić napisao scenario za film ratnog, naziv Belek. Mene kao devojčicu je trebalo da glumi ćerka Tihomira Stanića koji je bila, recimo, devojčica malo starija od mene kada se rodila ideja u filmu. Film je trebao da počne scenom u kojoj je Brigita Knežević, također dete logoraša, tadašnja predsjednica Udruženja logoraša i Jasenovac u Beogradu, i ja polažemo sveće na grob naše spasiteljke Diane Budisavljević, žena koja je spasila iz logora Nezavisne države Hrvatske preko 12.000 srpske dece, među kojima smo bile Brigita i ja. Tako smo otputovali u Izbruk 2014. i Brigita i ja snimili su scenu, ali naravno nedostatak financija, a još više nedostatak saosećanja sa logorašima i ponajviše nedostatak političke volje rezultirale su time da film Belek nikada nije snimljen. Tihomir Stanić i ja smo skoro svakodnevno kontaktirali, znala sam za sve njegove pokušaje da obezbedi financije za nastavak filma. Jednog dana mi je samo rekao, Jelka, izvini, Gagan Demirović će snimati film o Jasenovcu, ustupio sam mu naš scenarij. I tako smo gledali film Dara iz Jasenovca, sve dok sad da je film Dara iz Jasenovca rasplakao mnoge. Bila sam na mnogim njegovim projekcijima i po Srbiji i u Parizu, Bordeaux, Nici, širom Francuske. U Francuskoj živi jedan veliki patriota, David Jakovljević, koji je osnovao Udruženje deca Jasenovca, koji širi istinu o stradanju srpskog naroda. Ja ne tvrdim da sam Dara, ja sam vam samo ispričala priču iz mog ugla. Naravno da u filmu ima i nadogradnje umetnika koji su film stvarali. Ne vidim suze biti, pa ne vidim to. Izvinite, brzo ću završiti. I naravno da svako od nas, dece logoraša, ima životnu priču koja može da rasplače. Ali ono što je sigurno, želim da uputim veliko hvala celoj ekipi filma Dara iz Jasenovca, jer su ovim filmom zainteresovali širu javnost da sazna deo istorije našeg srpskog naroda koji je godinama prećutkivao. U svetu ima mnogo naroda koji kriju svoje zlodela, ali mislim da je samo srpski narod krio svoje stradanje. Kazat ću i genocid koji je izvršen nad srpskim narodom u nezavisnoj državi Hrvatskoj, jer je to jedina zemlja u svetu koja je imala logore samo za decu, u jednom tako sam i sama bila. Još pre projekcije filma Dara iz Jasenovca išla sam na otvaranje izložbe o Jasenovcu u zgradi Ujedinjenih nacija u Njujorku sa Ministarstvom inostranih poslova Srbije. Pratila sam i tu izložbu u Jerusalimu u okviru projekta Stop revizionizmu. Još smo živi. Zbog svojih aktivnosti ministar Dačić me je odlikao modernom svetskog pacifizma. Nikola Nač, Austrijanka, 2022. godine snimila je dokumentarni film o Dijani Budisavljević i deca koja su spasila i Brigita Knežević, Dušanu Jereniću i meni pod nazivom Sećam se sutrašnjice. Bila sam na premijeri toga filma u Izbruku. Film Beli nije snimljen, ali je zato pisac scenarija Zoran Milekić objavio dve knjige, Austrijanka i Deca rata. Moje selo u kome sam rođena, Jablanac, je bio srpsko selo pre rata, ono danas ne postoji. Oni stanovnici koji su preživjeli logor posle rata su kolonizirani u Srbiji, što nisu uradili ustaše. Za vreme rata dovršeno je posle rata Srbi Jablanca više ne žive u Hrvatskoj. Na početku sam rekla, rođena sam 34. godine, znači 90 godina, ali sam aktivan član Udruženja logoraša i Jasenovac, jer istina o stradanju srpskog naroda je moj dug prema najbližima, a traženje brata Ilije je moj zavet majci. To je ono što me i dalje u mome godinama treba da svakodnevno radim, tako sve mi ovde. Tako, evo i sa vama. Hvala vam što organizujete ovu konferenciju, hvala vam što govorite o stradanju srpskog naroda. Izvinite. Hvala vam veliko na ovome. Sada prelazimo na naučni deo konferencije. Molim profesora doktora Veljka Đurića Mišinu, istoričara, da govori o saslušanjima prognanika i izbjeglica kao istorijskim izvorima. Nešto se obrati, ja bih godinu neobičajnu stvar zovete velike. Ono o čemu ću da govorim nalazi se u onih 7 knjiga i meni je zadovoljstvo čast da svoj domaćinu to pokloni. Ajde! Hvala vam, profesore! Hvala vam naših fakulteta. Hoćete, stavit ćemo ovde na sto, ako vam ne treba. Imam ja. Aha, odlično. Pa ne se gledam. Ovo se tiče svedoka iz toga vremena, ja bih molim da se vratimo u istoriju. Znači, kao profesorni istoričar u Drugom svjetskom ratu izvjere oni koji su izbjegli iz razne države Hrvatske, drugih krajeva ondašnjeg Jugoslavije u Srbiji. Pročitao sam negdje otprilike 1985. godine kad je načelnik Vojnog srpskog instituta Anton Miletić objavio 4 knjige, 3 knjige o Jasenovcu. Moram da pomenem. Potom 1989. Savan je natedirao kad je objavio knjigu Proterivanje Srba sa Ognjišta, 1944. godine. Onda sam, radeći na doktoratu, 1990. koje godine, imao prilike da taj materijal, znači iza izbeglica, te 4 ratne godine, da čitam u Patrijaršiji, da čitam u onom arhivu, arhivu Srbije, arhivu Jugoslavije. Kao nekadašnji direktor Muzeja agencije, vratio sam se 3. put o dokumentaciji i želeo sam da to publikujem, tu arhivsku građu koja je sabrana u 5 zbornika. Urađeni su zbornici 1942. 3. i 4. godine. Naime, posle prvih vesti o velikim bežanijama naroda iz krajeva bivše Jugoslavije u Srbiju, Savet komesara je formirao svoje udruženje komesarija za izbeglice pod direkcijom nemačkih okružnih vlasti, koja je imala za obavezu da se bavi smeštajem brigom o izbeglicama i njihovih izjava zapisivanja. To je poznatije taj komesar po Tomu Maksimoviću, koji je naš također bio Srbi iz nezavisne Hrvatske, hapšen u Zagrebu. Ne znamo, nikad nije ostao traga kako je došao do Srbije 41. godine. Pretpostavljam da imao dobre kontakte sa nemačkim obaveštajcima, pa da zahvaljujući tome došao. Inače, bio zarobljen u Zagrebu, isto je Srbi boravio kad je mitropolit Zagrebački Dositej Vlasić i još neke ličnosti koji su došle sticajem drugih okolnosti 42. 3. godine u Srbiji, o tome svedoče. Ja sam pokušao da, kao direktor muzeja genocida, napravim projekat da financija država, da to objavljamo. Radi se o 6 zbornika, radi se od klike sačinjenog 7.500 izjava izbjeglica, saslušanja. Saslušanje su tekli na sledeći način. U komesarijatu postoji pravnik, postoji detektivograf i naravno taj koji je izbjegao mora da da sve personalne podatke svoje, da se zapišu, da ispriča određenu šablonu svoju životnu priču. Posljedno sam vremena, ljudi koji su školovani, radili su pri sinodu, pri patrijarši, pri komesarijatu, ponudili su da se uradi jedna ozbiljna priča, to je da se saberu i prave kartoteke. Kartoteke mesta stradanja, kartoteke žrtava, kartoteke zločinaca, kartoteke vrsta zločina itd. To je bila ideja 1942. godine, u patrijarši nikad nije realizovala. Ja sam delimično možda proces svega toga realizovao ovim knjigama koje su ovde vam na poslu, odnosno na korišćenje. Uradio sam zajedno zahvaljujući arhivu Republike Srpske, arhivu Vojvodine, nastavit ćemo saradnju sa. Želeo bih da objavimo svi pisali i pogleda izjave izbjeglica, međutim, okolnosti su tako da ne postoji politička volja za takve neke projekte, jer nije baš zgodno vreme zbog nekih dobrosusjedskih odnosa puta Evropi itd. Iz ovih 7.500 izjava ispričat ću vam samo kratke 3-4 male priče. U Srbiju su dolazili najviše Srbe, bežeći ispred zločina na razne načine. Neko je dolazio sa legitimacijom, neko je dolazio bez legitimacije. Bilo slučaje priplivanje Savjetom Srpske Mitrovice, ovdje kod Beograda, vozom iz Zemuna preko mosta do Beograda. Zatim, po par stotina logoraša iz Jasenovca, Nemci ustaše dopreli ovdje do Starog sajništva, dolaze Nemci iz njihove tot organizacije, sve što muško, vredno, korisno ide u Nemačku, odnosno u Norvešku, ono što nije vraća se Jasenovac, tamo dođe kad druga Srba. Teško je opisati sve te načine kako su ljudi dolazili u Srbiji, ali evo ovako. U Srbiji je došao negdje u jesenju 1941. godine Hilmije Berberović. To je osoba koja je kao ustaša učestvovala u klanju Srba u Glinskoj crkvi. On je pre rat radio u Beogradu, stanu u Kulače, ulici broj 8. Kad je shvatio šta je radio, gde je učestvovao bojice, neke druge stvari, on je našao način dođe u Srbiji. Prepoznaju da Srbi koji su znali, prijave na policiji, specijalna policija Velikovac i Nedićeva i saslušao ga i on je dao celu izjavu preko nekih 10 stranica šta je sve radio u Glinskoj crkvi, ono preko uklanja, u kojoj je ostao, u tom zločinu ostao samo jedan čovjek koji se zove Ljuban Jedna. To je Božja priča. Ljuban onaj koji voli, koji ljubi, jednak onaj jedini. Znači, onaj prst dozno preko njega. ne zna se sudbina nekih ilmina, ali neko svedočenje su objavljena davno, znači koliko ćete vidi da što si pričao u liniji ima dovoljno podataka. Rade Stanović je bio mladić 25-6 godina, rodom iz Dalmacije, Novog kraja, između Sinja i Knina. On je zarobljen u Luču povodnik Jugoslovenske kraljevske vojske, sproveden je u Knin, postalo već u veliku ustaška država formirana, odnosno proglašena, vlasti postoje. Držao neko vreme u zatvoru u Kninu, sprovali smo u Gospić, trebao da sačka red da ga vode na Velebi, da bude u toj grupi za likvidaciju. Italijani su se čuli šta se zbiva na Velebi, to na Jadom i drugim mestima. Sprečili su, naredili smo da se taj logo zatvori i zahvaljujući tome on i sila još grupa nekih hiljada nešto tih Srba koji su bilo u Raši Jasenovcu, u tom Jadomu, odnosno u Velepome i Gospiću, prebačeni su ka drugim krajima izvan italijanske zone na teritoriju zone Nemačke. Ako su mi doprili i rade došli s njima do Krapke pročice Jasenovci i na kraju se završili u Staroj Gradišci. Krapke pročice su Jasenovac 1, pročice su Jasenovac 2, Ciglana Jasenovac 3, Gradiška Jasenovac 4 i tako je. On je se prijavio u Staroj Gradišci da je krojač po struci. Ustaše su ga sklonuli, odveli su u radionicu i on je imao obavez da pravi ustaške uniforme, da šije sve što treba za njih, zatim da učestvuje u izradi predmeta za supruge devojke ustaša. Jednom prilikom, marta 1943. godine, njega, jedan od tih lokalnih ustaša koji je čuo, reže da i kaže idemo u Gradišku, da idemo da kupimo neke materijale, koje nedostaje igle, komlas i tako dalje i tako dalje. Znači, nije dvojica krenu, ovaj sa konopom na rukama, ustaše ga vodi. Dođu u Gradišku, ustaše vidi kafanu. I, pošto vole da popije, idemo mi na piće, ti sjedi i čuti. A dobro, si dobro slušaš, da daću i tebe piće. I počne ustaša malo više da pije. Rad osjeti moment da već počinje da mu klima glava, zatražimo da ga oslobodimo, da ga pustimo reći u WC. Zahod. Neću te pusti, neću se vrati, ali vraću se, neću, vraću se, oću, vraću se. Ovo je da pusti i ovaj prodoši. Prespao tu Gradišku tu noć i posle 50 nešto dana javi se policiju u Nišu. Krajem aprila meseca. Sad zamislite taj put od Jasenovca do Niša. Javi se policiji, policija nas rasluša i ne veruju ništa. Njegovu priču. On zatraži od policije da ga sprovedu u Beograd, on kaže nekim drugima da pokaže da je stanovao da pokaže svoju kliku. I njegova sudbina posle rata se nestala. Ali, sticajem okolnosti, ja sam upoznao njegov rođak. Kad smo suvremeno radili neku TV seriju u Jasenovcu, rođak tog Žadeta Stanović je bio novinar, putovali smo tim krajem, ja sam predložio, ajmo već kad snimamo sve ove lokacije, ove priče, ajmo da snimam priču o tom rođaku, devestricu, Radeta, makar to vam ne interesuje. Nije moja dajna priča. E sad, treći priča, imajući u vidu ovo vreme, jeste priča o porodicama iz Bijeljine. O nekoliko porodica. Bijeljina je među, tu je na udaru, znači tu je Zrina, tu je Srbija, ustaška vlast odmah postavljena, Nemci tu zato što koji zakontrolišu granicu. Neki Srbi koji su tako i moćni bili, obrate se ustaškim nemačkim vlastima, dobili propusnice. Jedan bračni par od njih, Harčolakovića, uzme od Nemaca propusnice, skloni se u Srbiju. Međutim, suprug nije bio zadovoljan s tim stvarima što nije ponose iz kuće i zatražio žena da se vrati u Bijeljinu, da uzme stvari. Ona se vrati, zarobe ustaše i sproveduje u logor Dobrga, poslije istorije. Tih meseci Milan Edić šalje svoga poverljivog čoveka, Bogdana Raškovića, kome se ne znao si ništa o moje knjige, od njemu, zaboravljeni pravednik, ne zna se ništa o njemu. Šalje ga tamo da uz pomoć nemačkih oficira obiđe Jasenovac, Lobograd, Zagreb, Rijeku, Split, Šibenik, Knin i tako dalje i tako. I on je o svim ti svojim putovanjima obaveštao Nediće neke druge ministre, a da bi sledeći put opet išao, onda je Nedić obaveštao šta je čuo, Nedić moli Nemca, ne bi dozvoljili, to je ta priča. Međutim, zašto Bogdan Rašković zaboravili? Pa zbog Nedića, zbog nemačkih generala. Čuje se od Nemci, od spašavali Srba. To je bila priča. Bogdan Rašković je bio u logoru grada. I napravi spisak, stoji nešto tih žena uglavnom, srpke, jevrejke i tako, napiše imena i dostavi Nediću negdje preko Nemaca, pošli se ekipa. Tih dana je bila u Logogradu i Diana Budisavljević, ona je učestvovala u spašavanju, odnosno pravljenju spiska donošenja hrane drugih potrebština. Zahvaljujući njima doma, posebno Dijani, ta ekipa od svega nešto žena, većinom su hercegovačke Srpkinje, bivaju prebačeni u Srbiju. I naravno, gospođa Zorin Čolaković i daje svoju izjavu o tome šta je sve doživjela. Sticala okolnosti iz njene porodice. Stradali su, bila su zatočena njena tri djela, dva rođena brata i treći brat od strica. Tu dvojicu su bili, trojica su bili zatočeni u Jasenovcu, prošli su, znači, svu ovu priču. Bijeljina, Slavonski Brod, Karlovac, Gospić, Krapje, Gošice, Jasenovac. I onda je 1941. godine u nekoj priči Bodo Rašković bio u Jasenovcu sa nemačkim oficirima, imao legitimaciju Nemačkog Crvenog krsta, popiše nešto Srba koji se nalazi u Jasenovcu, dosti Nediću, Nedić zatražu Nemaci i Nemci izvuku 13 Srba iz Jasenovca. Među tih 13 bilo su tri brata Čolakovića. 1945. godine jedan od tih braća najpoznatiji, Drago Hadži Čolaković, briše svoj na Hadži, smetan, piše svoje memoare o tome kako je živo u Jasenovcu i kako je spasio. Na kraju se zahvaljuje Komunističkoj partiji Jugoslavije što mu je učinila veliku stvar, što mu spasla život iz Jasenovca. Četvrti brat iz ove priče jeste Rodoljub Čolaković, koji je zahvaljujući poznanstvu vezama komunista i nacista dobio propust i otišao u Srbiju. Da bi Rodoljub Čolaković 1946. učestvovao, ne mogu da dokažem priči, ali je upleten u sudbinu Bode Raškovića, on neće o sudbenoj vojni i neki drugi stvari. Znači, ako želite da se bavite istorijom ovim pričama, morate uzeti čak i ova svedočenja sa rezervom do nekada, jer možda su pogrešili, tako da je. Ali kad se govori imenima, datumima, nekim drugim stvarima, tu nema greške, narod se dobro izražavao i govori i sve tako dalje. Onda morate krenuti u analitiku i izjava da vidite ta priča ko su zločinci. Vidjeli ste da najmanji priča da su ustaše sa strane, lokalne ustaše, muslimani ili Hrvati kao koji. Onda vidite da je pljačka bio jedan od glavnih razloga svega toga. Onda kad ulazite u priču, kao što imamo prilike se njegov okolo Macu Milanovića, ukoliko koji je bio u Jasenovacu, rad se napisao u knjigu Beg iz Jasenovačkog pakla, Muzej žrtva genocida u moje vreme je to objavio. On je sabrao prilike 124 biografije, oni koji su preživali u logoru Jasenovaca 1945. godine 22. aprila. Nekom prilikom smo sedeli kolega Dani Vojak i ja u Zagrebu, razgovarali smo o takvim stvarima, on meni kaže, znate, kaže, kolega, nije nam tačan taj broj, kako rekao, Dani nije tačan, on kaže 125, kako rekao 125, pa kaže, bila zbojica Jovana Živković, Srbeni rob. Ja čašem malo više, čak i upravo, znači, tiču detalje, sad, kad su radili spisko ovih posle rata, onda su Jovan i jednog Živkovića, misle da to ponavlja se. Ovo je bio Jovan Živković, ovo je jednom pravo slevene. To je bio Srbi Jovan Živković iz Bačke koji je slučajno zabasao u Srbigarovci i tu zarobili i proveo tu svoju priču. Jovan Živković, ovaj Srbin, je proveo radni vek u arhivu Jugoslavije. Njegov fond u Jasenovcu nalazi se u arhivu Jugoslavije. Znači, kad hoćete da znate nešto, morate ući u duboku profesionalnu priču, morate ući u višegodišnje naučno-istraživačke projekte, a ne dovoditi sa strane šarlatana da me uče ovdje u srpskoj nauci na ovim prostorima kako da se uči, ne znati jezik, napine, arhive i sve tako. A štampati knjige od 8,5 kilograma. Mene zadovoljstvo i što sam svojevremeno kao direktor muzeja genocida pomogao na razne načine ovaj skup, početka i sve tada je učestvo. Naravno da mi zadovoljstvo je danas što ispriča svom ovu priču. A da, još samo malo ovdje. Imamo vremena priča. Ima. Nema. Ništa onda. Nema veze. Hvala na svemu. Imamo s drugi put. Hvala vam na ovom učinu. A sada ću zamoliti doktora Danijela Vojaka, naučnog savjetnika iz Instituta društvenih znanosti i Pilar iz Zagreba, takođe profesora doktora koji nas prati od početka rada ovog skupa, 11 godina učestvuje i prati razvoj ovog našeg naučnog skupa. Njegovo današnje izlaganje se zove politika masovnih zločina ustaških vlasti nad romskim stanovništvom u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Doktore Bojak, izvolite. Hvala, Vladana. 10 minuta je zbilja izazov. Ovome što ja sada, što ima sad čast i da se zavalim organizacijom konferenciji, što su me omogućili da po 11. puta sudjelujem na ovoj konferenciji. Tema mog izlaganja je politika masovnih zločina ustaških vlasti u NDH. Naravno, koji svaki povjesničar moramo znati kontekst. Kontekst je nacistička Njemačka kao predvodnik u rješavanju takozvanog ciganskog pitanja. Ona je sa dolaskom nacista na vlast 1933. godine sav onaj anticiganizam ili antiromska diskriminacija, što se danas naziva, koji je bio višestoljetni, samo institucionaliziran u obliku policijskog, represivnog, pa čak i onog biološkog sustava gdje je na temelju rasizma Romi su smatrani osobama niže i beskorisne rase, a posljedica je toga da se njima predodredilo jedino rješenje, a jedino rješenje je bio genocid i njihovo istrebljenje. Na temelju rasizma došla je rasna klasifikacija, Robert Ritter je bio jedan od stručnjaka koji ju je dao. Ono što u toj rasnoj klasifikaciji najbitnije, samo čisti cigani, samo čistokrvni Romi mogu biti spašeni. Problem je bilo što su oni uvjetovali da sami Romi moraju za 2-3 generacije dokazati da njihovi roditelji, djede i bake nisu se žene sa Romima, to je bilo zbog nemogućnosti isprave, bilo teško dokazati. Znači, gotovo svi Romi su bili predodređeni za smrt. Njemački model su usvojili države saveznice, jedna od njih je bila i neovisna država Hrvatska. Ali prije samo koju minutu ću vam samo dati kontekst da znate o Romima u Kraljevini Jugoslaviji gdje se jako malo zna o njihovoj povijesti. Najviše Roma živio na području današnje Makedonije ili Vardarske Banovine, što ide po sjevernije, to je bilo Roma manje. Ovo su službeni podaci iz 1931. godine i možete vidjeti da je naravno na područje Banovine Hrvatske, koja u svom dijelu imala i Savsku i Primorsku Banovinu, te još neke druge kotareve iz susjednih Banovina, bilo nešto manje od 15.000 Roma, a to je bio službeni broj. Većina Roma na području NDH je bila rimokatoličke, jedno 40% je bilo pravoslavno, ali opet uzmimo to za rezervu, jer novije istraživanje samo na području Bosne i Hercegovine koje sam proveo govori da je Roma bilo 4 puta više od ovog službenih brojeva, a to se značilo onim Romima, takozvanim bijelim ciganima, muslimanskim, sjedilačkim, sedentarnim Romima koji su se izjašnjavali kao muslimani. I to je bilo, zato sve ove brojke molim vas uzmite sa velikim rezervom. Romske skupine razlikovali su se prema jeziku, prema zanimanjima, prema načinu kako su bili integrirani u lokalne zajednice. Ovdje imate jednu fotografiju Roma u okolici Zagreba, Koritara, Bajaša koji su se naselili na hrvatska područja sredinom 19. stoljeća. Oni su vam kupili šumu i tu šumu bi iscrpili, radili su koritar, drvene žlice i sve to prodavali lokalnom stanovništvu i na taj način preživljavali. Toliko onome negativnom stereotipnom prikazu Roma da su oni živjeli isključivo od prosjačenja i skidanja. NDH. Danas ja mislim da smo imali prekrasno svjedočanstvo i ovo je vrlo bitno, sada imam vremena, ja bih govorio da ovakvi svjedoci trebaju biti što prije zapisani. Kolega Veljko je napravio jedan veliki posao gdje je sva ta svjedočanstva izbjegli prognanih svih Roma koji su pokušali naći spas u Merićevoj Srbiji i gdje je ono bilo zabilježeno njihova svjedočanstva, to su nam bitni izvor za nas istoričari. Ali je tužno da mi 80 godina kasnije na nekim načinima smo još i na početku. To je tužno što govorimo. Znači, istraživanja mojih prethodnika, ali moja govore da ustaše nisu imali konkretni program što učiniti sa Romima. Ali ono što se može vidjeti da oni svega 2 tjedna po dolasku na vlast donose rasne zakone. Tim rasnim zakonima izravno spominju Rome. Izravno spominju da se ti Romi moraju da im se odbija dati državljanstvo, to znači da su stavljeni izvan zakona. Slijedila je medijska propaganda. U većini novinstva koje je preuzela, naravno, ustaške vlasti kao jedna totalitarna država, Romi su bili prikazivani zajedno sa Srbima i zajedno sa Židovima kao glavni paraziti, kao oni koji se trebaju maknuti iz NDH pod svaku cijenu, da Hrvatsko čisto rasno tijelo može živjeti. Tako je bilo uvjerenje. Taj isti model je bio model koji je imala nacistička Njemačka i države sljedbenice poput Rumunjske, Slovačke, Češke, a da ne govorimo o onim okupiranim područjima. Taj model da jedino imaju pravo živjeti oni koji su rasno čisti je doveo do onoga što mi možemo nazvati genocidom. I nikako drugčije to ne možemo tu. Ja sam vam ovdje tu, ne znam da možete pročitati malo premali ekran, ali evo, odstraniti cigane, treba, oni su vječni putnici, treba ih sve smatrati kao nepočudne nametnike, oni su čirovi, oni su izdajnice i njima nema mjesta u slobodnoj ustaškoj Hrvatskoj. Sad bi naravno da imam više vremena objasnio tu medijsku propagandu, ali ono što su sad ustaše već u lipnju, u junu, pardon, moram se prebaciti, u junu mjesecu, svega 2 mjeseca po dolasku na vlast, napravile je da su neke lokalne vlasti poput Križevaca rekle sad je konačno vrijeme da trebamo odstraniti cigane sa našeg područja i trebamo ih odstraniti što prije. I idemo napraviti kolonizaciju Roma, kolonizaciju cigana. To je značilo da sve Rome treba sakupiti na jedno mjesto i onda ih držati na jednom području pod policijom i vojnom vlašću. Čak se spominjalo da treba sve Rome odstraniti na najudaljeniji otok u Dalmaciji, Mljet, i da tamo oni prirodno umru, izolirani i tako dalje. To nije bilo ništa čudno jer 1933. godine Kraljevina Jugoslavija sa Čehoslovačkom i Austrijom imala jednu ideju koju je obrazlažila na Ligi nacije da se svi Romi iz Evrope trebaju deportirati, vjerovali ne na Madagaskar. I tamo bi oni trebali bez hrane, bez vode umriti. Razumijete? Možete razumjeti povijesni kontekst. To je nama bitno istoričarima. Mi nismo ovdje suci, mi smo ovdje da analiziramo. Mi imamo ovdje ispred mene gospođa koja je propatila to sve. Ja kao istoričar samo dajem povijesni kontekst gdje pokušavam objasniti, ali nikako ne mogu razumjeti. Ja to nikako ne mogu razumjeti da je netko vas pokušaju vašu obitelj samo zato što ste jedne nacije, jedne rase, jedne vjere i tako dalje. A da ne govorim da dan danas se to događa u Evropi i svijetu. Znači, kolonizacija nije uspjela. Onda se dogodilo to da se polagano ustaški logori su se formirali. Među prvim logorima, to je bila Danica u Koprivnici, dolaze Romi već sa područja Podravine, tamo negdje u ljeto 1941. godine. Ali, najmasovnije deportacije Roma događa se nakon 19. maja 1942. godine, kada ustaške vlasti određuju da svi Romi iz NDH se moraju deportirati u jasenovački logor. Kako sam razumio, vi ste u julu 1942. Znači Kozara, vi ste u Liskoje. Znači, to se upravo događa u vrijeme uoči Kozare. Uoči Kozare velike ofenzive koje ustaške vojne jedinice rade i tu dolaze između ostalog Romi kao kolateralne žrtve. Vlada nam je gleda, moram požuriti. Logor Jasenovac. Središnje mjesto stradanje je bilo Roma u logoru Jasenovac, čak na 3 lokacije. Prvo je bio onaj vanjski, onaj 3C logor, pa onda zbog tog velikog priljeva su prebacili se na Učice koje je bilo većinom pravoslavno, stanovništvo koje je bilo deportirano, pa onda najmasovnije to je bila Gradina danas na bosansko-hercegovačkom strani. I sad u ovih, sad smo već u 9. minuti, da, zanimljivo. Masovni zločini nad Banijom, znači zločini nad Romima uz politiku kolonizacije, uz politiku njihovog sistematskog uništavanja i deportacije logora, to je bila i politika njihovih masovnih zločina. Poput ovih u Baniji u kolovozu 1941. kada su ustaše provele vojnu ofenzivu zbog antifašističkog pokreta i pobune srpskog stanovništva, oni su kao kolateralnu žrtvu u politici prema Srbima progonili i ubijali opet. To se dogodilo na području Banje, to se dogodilo u okolici Karlovca, Ivanović i Jarku. Isto tako i na Kordunu krajem 1941. početkom 1942. godine. Partizani su se približili nekoliko kilometara pred Zagrebu, došli su do Pisarovine. Ustaše su morale reagirati da stabiliziraju vlast, poslali su vojne jedinice. Čak otprilike 4000 ustaško-domobranskih jedinica je tada na Kordunu provodilo krajem 1941. godine takozvanu decembarsku ofenzivu. Kolateralne žrtve su opet bili Romi. Romi sa područja općine Lasinja, Kotar Vrgi, Most, pa onda imamo, tu su vam nabrojio selo Skakavac, to je selo Desno Sredičko, Stipan i tako dalje. Ti Romi su bili dovedeni do pred sam Zagreb u jedno malo selo Rakov Potok i na pravoslavni Badnjak 6. Iako prema nekim izvorima govore da je to bilo čak i na pravoslavni Božić 7. njih su ubili. Kontradiktorni su izjave svjedoka. Mi nemamo izvora i onda nažalost jedan svjedok kaže jedno, drugi svjedok kaže drugo i mi povjesničari smo često tu sada u neprilici kome dati vjeru. Jer kako kada jedan je čovjek potresen, on je odveden, on jedva preživi, da li se on točno sjeća tog datuma, da li se on točno sjeća tih brojaka. To je za nas povjesničare jako bitno, okolnosti koje su dobavi i tako dalje. I onda na kraju se događa da svjedočanstvo poput ove gospođe koje danas imamo su nam krucijalno u istraživanju. Krucijalno u istraživanju. A da ne govorim koliko su ona danas jako rijetka. Jezerane. Isto jedan vrlo zaboravljen zločin koji se dogodio 1944. gdje su 7 romskih obitelji ustaške jedinice na izgleda zajedno sa Njemcima odvele i ubile na jednom brdu Maljem između Križipolja i Jezerane. Do Tršina, doslovno u samom Zagrebu. Danas park gdje se šećemo, gdje provodimo lijepo vrijeme sa svojom obitelji nedeljom, a Do Tršina je bilo mjesto stratišta za Srbe, za Židove i za Rome. Tu imamo podatak, a to treba istražiti, da su Romi sa područja logora Tenje u okolici Osijeka na samom kraju rata, u samim posebnim danima rata u aprilu 1945. godine bili deportirani iz Tenje u Jasenovac. Zašto? Zato što se povlačila ustaška vlast i oni su tamo oni svire po ubili. Hrastina. Ovo je zaboravljeni zločin. Ovo je 44. vjerovali ne njemačkih Sinta. Sinta su posebna skupina Roma koji su doslovno u posebnim danima rata 24. aprila od ustaških vojnih jedinica ubijeni, masakrirani, silovani. Motiv, kolega Đurić, ja mislim rekao, krađa. Oni su bili bogati artisti koji su za cijelo vrijeme rata održavali cirkuske priredbe tokom cijelog čak i čak su bili na partizanskoj strani što imamo. I naravno nisu se izjavljivali kao Romi, nego kao Česi. Ali, zbog toga što su bili jako bogati počije, ti Luborovčevci koji su se povlačili iz Jasenovca vidjeli s koliko su bogati i onda su, to je naravno bio i seksualni motiv i tako dalje, oni su ih poklali da bi onda nakon drugog svjetskog rata, što je zanimljivo, ta distorzija kulture sjećanja, oni bili navedeni kao Židovi, smatrani kao Židovi, a počinitelji kao njemački SS-ovci. Da bi do prije samo nekoliko godina novim istraživanjima naši kolege, posebno iz spomen područja Jasenovca, dokazali da su počinitelji bili ustaše, a da su žrtve bili Romi, to je Sinti. I sada već 2 godine za redom na mjesto njihov gdje su pokopani, mi imamo komemoraciju upravo zbog ovog važnosti kulture sjećanja. Sad smo u 15. minuti, sve mi je jasno, kolateralna žrtva, sustav terora, imovinska korist i naglašavam nedovoljna istraženost. Ujutro sam razgovarao s vašim kolegama i dalje 80 godina postavljamo se ta pitanja. To govori o našoj istoriji rada. I dalje nemamo čvrsti osnovac kad me pitate vi ili novinari ili moji profesori ili moji studenti koliko je Roma ubijeno u Drugom svjetskom ratu. To se ne zna. To se samo na temelju procjena daje. S ovim bih se zahvalio i hvala vam na pažnji ako imate neko pitanje što vam to odgovorim. Veliko hvala za predstavljanje Molek. iz Zagreba. Sada bih želela da kažem u okviru naših integrisanog obrazovnog sistema za društvene i prirodne nauke. Ovaj dan, Međunarodni dan sećanja na žrtve genocida i holokausta, obeležavamo časove istorije na Fakultetu za poslovne studije i pravo, na Fakultetu za informacione tehnologije i inženjerstvo, u srednjoj školi Pušće, u osnovnoj školi Kosta Vujić. Danas su sa nama učenici iz srednje škole Pušće, i to Nikolija Ljubinković, Viktor Krajinović, Matija Vojović, dobar dan, izvolite, slobodno uđite, Jana Vujanović, Anđela Spasojević, Mohamed El Hadari, Petar Joković, Kristijan Jambor, Luka Maksimović i Banja Mićanović. Pripremili su nam nešto, reći će nam šta su pripremili danas, naravno uz rad sa svojom profesorkom Janom Simović. Izvolite. Nikada od postanaka sveta nije se dogodilo pogrom sličan ovome. Nije to bila eksplozija ludačkog religioznog fanatizma, niti talas masovnog ubijanja, kao ni divljenje razvodularene rulje, opijene pobedom ili vinom. Nije to bila psihoza revolucije ili građanskog rata, što bukne i stiša se kao oluja. Ništa od svega toga, već je legitimna vlada predala ceo jedan narod ubicama, koje je vlast podržavala i organizovala u profesionalnom lovu na ljude, likvidiranju pod jednim, samo jednim uslovom, da to bude ceo narod, da svi budu ubijeni, muškarci, žene, starci i deca, zdravi i bolesni, paralizovani, svako, i da ne bude nikakve šanse da i kod onih što su osuđeni izbjegne svoju sudbinu. Pošto su žrtve izložene gladovanju, mučenju, prezrenju i poniženjima, da bi ih slomili, oduzeli im poslednju trunku ljudskog dostojanstva i snagu da se odupru, pa čak i želju da žive. Državne snage su ih sakupile sa sve četiri strane Hitlerove imperije i dovele na mesta gde će biti pogubljene, pojedinačno ili u grupama, nad grobovima koje su sami iskopali ili u klanicama, projektovanim specijalno za ljudska bića. Nije bilo sudija kojima bi se već osuđeni mogli obratiti i tražiti pravdu, niti vlade od koje bi tražili zaštitu i kaznu za ubice, ni suseda na čiju bi kapiju mogli zakucati i zamoliti za sklonište, ni Boga da mu se za milost pomole. Po svemu tome, holokaust se razlikuje od svih ostalih istorijskih zabeleženih masakra, masovnih ubijanja i krvoprolića, kao što su uništenje poraženih plemena u staro vreme u afričkim džunglama, mongolski pokolj pokorenih naroda, krstaški pohod istrebljenja Albižana u 13. veku, užasi vartolomejske noći i verskih ratova u 16. i 17. veku, pogromi Hmeličkog iz 1648. seljački ustanci i njihovo puštenje u krvi, pa i turski pokolj Grka i Jermena. Holokaust se razlikuje od svih ranijih pokolja po pomirljivšinom i preciznom planiranju, sistematskom i bespogovornom izvršavanju bez ikakvih emocija, sa strogom odlukom likvidirati sve, bez izuzetka, bez ikakve šanse da se bilo ko izuzme kada njega dođe red da bude ubijen. U spomenu nevino stradale kragujevačke đake odrecitovat ćemo vam pesmu Desanke Maksimović, Krvava bajka. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Iste su godine svi bili rođeni, isto su im tekli školski dani, na iste svečanosti zajedno su vođeni, od istih bolesti svi pelcovani i svi umrli u istom danu. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka, na brdovitom Balkanu. Umrla je junačkom smrću četa đaka u istom danu. A 55 minuta pre smrtnog trena sedela je u đačkoj klupi četa malena. Iste zadatke teške rešavala. Koliko može putnik ako ide teški. I tako redom. Misli su im bile pune i po sveskama u školskoj torbi. Besmislenih ležalo je bezbroj petica i dvojki. Pregašt istih snova i istih tajnje rodoljubivih i ljubavnih. S stiskali su u dnu džepova i činilo se svakom da će vrlo dugo trčati ispod svoda plava dok sve zadatke na svijetu ne posvršava. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu, umrla je mlečkom smrću 4 džepova istom dana. Dečaka redovi celi uzeli se za ruke i sa školskog zadnjeg časa na streljanju pošli mirno, kao da smrt nije ništa. Drugova redovi celi istog časa se uznali do večnog boravišta. Posvećena uspomena Milivoja Pavlovića, profesora, direktora učiteljske škole u Kragujevcu, koji je odbio ponudu da izađe iz stroja i koji je do kraja delio sudbinu svojih đaka, sa kojima je 21. oktobra 1941. godine streljan u Kragujevcu. Radoje Radovanović, Kragujevac. O, nikada vi to nećete shvatiti, jer vi se plašite smrti, a mi u njoj tražimo spas. Čudi vas, zar ne? Stojimo i mirno gledamo u vas. I nema straha o našem nepokretnom oku, već samo prezir krije i mržnju svetu i duboku, njihov čudesni sjaj. Vama je neshvatljivo, mi odrpani, iscepanih laktova, mi za koja su vam vaši govorili da smo pogana dripačka rasa. Stojimo uzdignuti glavi i uspravnoga stasa. I ne, ne drhte nama vezane ruke i ne tresu nam se obnožena ramena. I gledamo vas, gledamo i vidimo da vaše klece u kolena, pred snagom pogleda naših. Šire se zgranuto vaše razbojničke oči, grče se u čudu vaša bezizrazna lica i postajete šaka preplašenih ubica. A znate li da olovni plamenik uglicama, u bezobru straha, sad sebe ubija svaki od vas? Znate li da neće biti mira vašoj otupeloj svesti i od naših pogleda, da se više ne možete skriti? Znate li da će vam noći, užasne noći mučenja biti? I da više ne možete uteći, nikuda uteći. I da smo od vas jači, i da smo od vas veći, za srce veći. Znate mi da ćete muditi od straha. Kad god se jesena kiša sa mrakom letnim spusti vrh naših zastavnih glava, i da će i zemlja, i kamen, i drvo, i cigla, i trava, očima gledati našim, grudima disati našim, da neće biti mira plašenim srcima vašim. A čas ovaj da ćete gnati. Vidite li ovu decu što rafal čekio vrela, kad đačke torbice njine iz ruku nedužnih padnu, a knjige, olovke i gume na zemlju prospo se hladnu, kad mlade nezrele voćke prerano otporno s grana, sa vas će u blato spasti, na kostur namalovana maska ljudskog lika. Da li vas još uvijek čudi što vojno ostajem s njima, je njihov profesor stari, da ih ostavim same, a sutra, da sutra prstom da pokazuju name. To vi ne razumete, to mi divljaci znamo. Profesor nije profesor sa katalogom samo. Moj razred u šume čeka, a ja im predajem sada. Ne šta je pisao Držić, već šta je herojska smrt. Umesto školskog zvona zvonit će bolan i krt, kašalj oružija vašeg. Tad ćemo na odmor poći i zagrljeni hladni nebi, bezbrojne dane i noći, san ćemo večiti sniti. Moj razred u šume čeka i niko ne šopće nikom. Svi do mališana zadnjeg napamet lekciju znaju. Njihove detinje očak zadnji put sve pucaju. Oda dvojkaša nema, jer mi smo sinovi rodu kome i najmanje dete, čim nauči samo da hoda, već zna kako se brega. Da vas još uvek čudi što vojno ostajem s njima. Ja, njihov profesor stari, da ih ostavim same, a sutra, zar sutra prstom da pokazuju name? To vi ne osjećate, to mi divljaci znamo. Profesor nije profesor sa katalogom samo. Pucajte, ja držim čas! Evo, sad smo zamolili, da se čuje. Evo, sad smo zamolili da najavim gospodina profesora Božidara Podasavljevića sa Kriminalističko-policijskog univerziteta u Beogradu sa jednom vrlo važnom temom, još jednom aspektu koji je nedovoljno proučavan i istraživan za vreme Drugog svetskog rata. Kolega, izvolite. Hvala uz obećanje da ću neću potrošiti svo vreme koje mi je na raspolaganju. Uvažene kolege, ovo je deo jednog šireg istraživanja koje sprovodimo zajedno sa uvaženom profesorkom Ivanom Krstić-Mističevović, profesorkom redovnom, profesorkom Kriminalističko-policijskog univerziteta i sa Filipom Vučetićem, istoričarom iz Crne Gore, koji, nažalost, danas nije sa nama ovde. Radi se o zločinima muslimanske milicije koji su izvršeni na teritoriji današnjih opština Plav, Gusinje i Rože, odnosno na teritoriji tadašnjeg Andrijevičkog i Denarskog sreza. Cilj ovog rada je da se na osnovu IPA obimne dokumentacije koja se nalazi u arhivu Jugoslavije u fondu 110 utvrde ovi zločini, dok će u radu biti akcenat na zločine i učinjene u jednom malom podčakovskom selu Gornja Ržanica, dok će šire istraživanje svakako se odnositi i na druga sela Andrijevičkog i Beranskog sreza. Inače, plavski muslimani su italijanske okupacione snage dočekali kao oslobodioce. Formirana je odmah na početku rata fašistička vojna formacija muslimanska milicija, koja će biti prvo u službi italijanskog okupatora, a kasnije oni će biti pripadnici SS divizija i bit će u službi nemačkog okupatora. Posle 13. Julskog ustanka, koji je imao izuzetno ograničene domete u svakom pogledu u ovom kraju, nastao je pakao za civilno stanovništvo podčakovskih sela, Velike, Gornje Ržanice i mnogih drugih sela. Sve pravoslavne kuće su bile zapaljene i kompletan stočni fond uništen. Bili su pojedinačni zločini svakog dana, a formiran je logor u Plavu koji je trajao, o kome se jako malo govori i o kome prvi put neki publicistički rad je napisan 2014. godine. U tom logoru koji je trajao 3 meseca, bilo je zarobljeno, zatočeno 700 znači civila, mahom žena i dece i po neki starac, a od gladi je u tom logoru umrlo 33 dece, ti spiskovi još uvijek nisu konačni i od toga čak 17 dece iz tog podčakovskog sela Gornja Ržanica. Jedan logoraš, kasnije univerzitetski profesor i dekan Medicinskog fakulteta u Nišu, ostavio je svjedočanstvo i kaže ovako: za hranu su kuvali samo zelene šljive, to nam je bila jedina hrana, zvali smo je čorba od šljiva. Ništa ti se lije u životu nikada nisam probao, ni pre, ni posle toga. Samo stavljanje te kaše u usta izazivalo je jak bol ispod ušiju. Naravno, ovaj logoraš je imao prilike da preživi, ali zato u tom istom logoru stradao je njegov rođeni brat 41. godište, znači nepunu godinu dana, i sestra 39. godište. Ti zločini muslimanske milicije nastavili su se u ovom kraju svakodnevno 42. 43. godine, a vrhunac je bio onaj zločin u selu Velika, gde su, o kome će kasnije moje kolege Paunović i Brković govoriti, pa namerno neću o tome, ali gde su u ta podčakovska sela pripadnici Skenderbeg divizije za samo 2 sata ubili 520 žrtava, od toga samo trenutak da ne pogrešim, 52 iz Gornje Ržanice, 54 čoveka iz Gornje Ržanice, tog podčakovskog sela. Kako su te žrtve stradale, uglavnom su ili zaklane, ili zapaljene, ili žive bačene u oganj. Kolega koji je trebao da govori danas u ovom istom terminu o zločinima u Rožajskom kraju, nije tu i samo želim da napravim još 2 rečenice paralelu. Kada se pogledaju zločini u Rožajskom kraju, oni se prvi put dešavaju 43. godine i Italijani su štitili pravoslavni živalj u Rožajama, dok su prečutno davali saglasnost na zločine u Plavu i Gusinju, koji su bili, jednostavno to stanovništvo je maltene desetkovano mimo pokolja i mimo ovog 28. jula. Najmanje pripadnici muslimanske milicije su ubili oko 250 civila, i postavlja se pitanje zašto su tako različite aršine Italijani imali. Po mom uverenju, a nisam istoričar, kada se pogleda arhivska građa, tu je vladao odnos nepoverenja po meni između Italijana i Nemaca. Uopšte na teritoriju Kosova, Metohije, Plava, Gusinja, Rožaja, Novog Pazara i tako dalje. I mislim da su Italijani hteli da etnički razlozi u budućem prekrajanju granica na Balkanu budu etnički razlozi i zato su želeli da ovaj prostor etnički očiste maltene, što se vidi iz govora tih verskih vođa i tako dalje do Andrijevice. Kada govorimo o ovom, i poslednja rečenica, Naravno, treba da se podsjetimo jedne istorijske činjenice, to je pobune u Plavu 1918. godine, decembra mjeseca, kada su plavski muslimani svi listom bili protiv zajedničke države, kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Organizuju pobunu, ta pobuna je ugušena i oni su prebegli za Albaniju. Po njima i po njihovim sudbinama može da se predaje metodik obaveštajnog rada. Preuzima ih italijanska obaveštajna služba, školuje ih. Neki od njih, odnosno većinu njih 1941. godine vraća u Plav i oni organizuju administrativnu upravnu vlast, a jedan glavni od njih je bio svakako Riža Perović, koji je o trošku italijanske vlade školovan na Univerzitetu u Rimu, bio je diplomirani veterinar i kao takav je organizator i inspirator svih ovih zločina koji su se dešavali, ja kažem kontinuirano, na teritoriji Plava, Gusinja i tih susjednih opština. Hvala i hvala na prilici da se o ovome govori, zaista koliko je ovo važno, dovoljno govori podatak da se logor u Plavu prvi put pominje 2014. godine, tako i pohvali za hvalnost organizatora. Hvala vam. Hvala gospođo na vremenu. Sada slijedi izlaganje karta skratišta srpske umorene dece od kolega Bože Grbića i Milana Šormaza. Pozivam ih 10 minuta za vaše izlaganje. Imamo ovdje karticu da se ona podijeli. Samo kolege iz registracije da podele karte učesnicima. Hvala vam. Dobar dan, izvolite. Dobar dan svima. Ja sam Božo Grbić, radio sam u statistici, sad sam u penziji i mogu reći nekoliko reči o podacima koji su, kako su podijeli podaci da se ova karta napravi. A koja je to karta? Pa karta, htio sam da pokažem koliko je popisano srpske dece koja su ubijena u DH. I to je nekih oko 54.000 dece. Za svu tu decu imamo sve podatke na ime, prezime, gdje su rođeni, kad su rođeni, koji je ubio i gdje je ubio. Podaci su dobijeni na osnovu popisa iz 1964. godine koji je strojao Savezni zavod za statistiku. Znači, 1964. godine je sproveden prvi popis posle rata po stradanju. Znači, to je nekih 20 godina. Na cijeloj teritoriji. Na cijelovitoj. To su bili. Znači, prvi popis na četavoj teritoriji Savezne, Jugoslavije. Popis je uradio Savezni zavod za statistiku, on je uradio metodologiju, a podatke i ovo prikupljali su Savez boraca i negde profesionalni statistika. Ti podaci kad su dobijeni, vidjeli su da nemaju onaj broj koji su pričali o 1.200.000, 1.700.000, da držiš ne daje koji broj, nego su dobili negdje oko 500.000 žrtava. I kad su vidjeli da nemaju taj, oni su tek napravili malu jednu knjižicu koja je bila interna. I ta knjižica danas postoji, ako želi, na sajtu sa Republičkog zavoda za statistiku i može da se pogleda. I ti upitnici su arhivirani, bunkerisani, a posle toga su preneseni u arhiv Jugoslavije. 1993. godine je odlučeno da se ponovo ti podaci prenesu na računar. Pošto sam ja rodom od Prijedora, radio sam u Saveznom zavodu za statistiku, oni su rekli najviše žrtava iz tog kraja, voditi i taj projekt. 3 meseca je oko 50 i nešto ljudi radilo, koji su nosili te podatke. A jedna ekipa, druga je te podatke čitala, provjeravala, kontrolisala koliko je moguće. Posle toga, 1993. godine, još 2 godine su prikupljani podaci iz raznih drugih izvora, što je neko donio i prikupljeno je još oko nekih 50.000. Znači sad ima neđe između oko 600.000 imenom i prezimenom žrtava. Ja sam tad kad je ti podaci kad su skupljani upoznao Dragoju Lukića. I on je dolazio kod mene i onda je počeo da radi na knjizi djeca na lomači ratu u nezavisnoj državi Hrvatskoj, negdje oko 74.000 djece imenom i prezimenom. Ja sam pripomagao njemu, nije me baš mnogo to interesovalo, kako, šta je, šta on kaže, ja to uradim. I onda je Dragoju Jovan Mirković zamolio da iz te knjige iščupa djecu Jasenovca. I Dragoja je iz te knjige od 74.000, ja sam mu povodio spiskove od 19.242 dece koja su postradala u Jasenovcu. Dragoja je objavio tu knjigu, ovdje u Srbiji nisu htjeli da štampaju, štampana je u Gradiška. Zašto ne znam. Posle toga Dragoja je još nastavio malo da radi u 74.000 dece i onda je Dragoja razbolio se umro. Posle njegove smrti ti spiskovi su ostali kod 74.000 dece. I kad sam otišao u penziju, ja sam pokušao da u muzeju sam genocida otišao, uzeo njegovu dokumentaciju i pregledao nadao se da će on iz muzeja da mi pomogu. Nešto jesu, pomagale su da se ti spiskovi objave. 2 godine sam ja pokušavao i na kraju sam odlučio da ja to objavim pod svojim imenom, imam zaoštavština, da li će njegov sin dozvoliti da se to pod njegovim imenom. I to sam objavio kao stratište dece postradalo NDH, i to sam objavio, objavila je jedna izdavačka kuća ovde i na kraju sam odlučio da iz te knjige izvadim samo srpsku decu, to je neki 54.000, zašto? A onda sam ukapirao da je retko će ko da gleda knjigu od 1000 strana, da lista, da gleda i to sve i odlučio sam se da napravim kartu gde bi napisao na svakoj toj opštini koliko dece ubijeno i koliko stratišta. Zašto stratišta? Pa mi svi pričamo o Jasenovcu, a nekoliko hiljada stratišta su ubijana dece. Znači o tim stratištima niko ne priča. I znači još po ideji Dragoja Lukića, on je mislio da se za svako stratište napravio na spomen ploča. E, zato je taj spisak. Znači ja sam napravio tu kartu, a još jednu stvar, jedan čovjek mi je dao ideju da bi trebalo negdje ovdje oko Beograda podići crkvu posvećenu deci stradaloj u NDH. I povodom toga je napravljena i ova karta, a pravi se i knjiga sa spiskom 54.000 dece. Toliko od mene. Znači, spiskove možete dobiti ako hoćete kod mene, poslaću na mail, ajde kažete. Zahvaljujem vam. Slijedi izlaganje kolega Aleksandra Velića iz Društva za očuvanje sjećanja na Holokaust pod naslovom Manifestacija žrtve genocidne januarske akcije 1942. godine. Evo 10 minuta. Hvala vam na 10 minuta. Bratko, kod nas i kad će biti sudac, mora biti pograđen. Ja ne biti neobjektivan kada su pitalo strašne stvari. Ali vi ste upravili, mi smo sasvim na početku. Mi smo toliko na početku da li ovo ovde grupa ljudi vjerojatno ne zna ko je naš, a što ću morati vam kažem, dužnost je da nas kaže ko je ujedinitelj Srba i Slovena s ove strane Dunava. To je žrtva rata, dr. Igor Pavlas, kojeg ste možda i kada čuli, ako niste, evo čutite sad, i on je čovjek koji je izuzetno važan, bio je čelnik Sokola, i za njega niko ne zna. Pa i u filmu ime naroda koji je prikazan februara na nacionalnoj televiziji. Svi mogući intelektualci od Jaše Tomića do njegove čistačice stoje lepo po imenu i prezimenu, a Igata Babasa ni pomen tog čovjeka. U čijoj kancelariji inače osnovan Srpski narodni odbor. Čovjeka koji se probio do Beograda traži da Srpska krajinska povijest dođe u sad. Prvog novoseljena koji je skočio na balkonu Matice Srpske i uskliknuo slobodni smo kad je video kako nastupa Srpska kraljevska vojska. Ni pomena o njemu. To je takva strašna falsifikat istorije, da ja nemam reći. A da ne pričamo događaju u kojem je stradao. Počet ćemo o nekim istaknutim događajima. O zločinima Mikoša Hortija i okupatora Mikoša Hortija, nešto što je bio Ante Pavlić, nešto što su bili svi mogući čelnici zločinaca, jedna njegova bista lepo se smeši u Banjarskom parlamentu i svi naši, od televizije pa nadalje, političari ćute. Ćute kao da se ništa ne dešava. Čovjek koji je sproveo u delo smišljeni genocid na području Južne Bačke, čiji su, naravno, čije su žrtve bili Srbi, što kaže gospodin moj, Ružirovi, odnosno Jevreji i Romi. Tako da nisu samo Ustaše progonile Rome, da znate to, gospodine Danijele. Rome je progonio i Mikoš Horti, čija je bista stoji u Mađarskom parlamentu. Oni su sve progonili. Da, oni su sve progonili, i Hrvata antifašiste, i Nemca antifašiste. O jednom Nemcu sam htio da vam pričam. U jednom selu Đurđevu, to je jedno lepo selo nastavno pečeno Srbima i Rusinima, bio je jedan Nemac koji je posle 1917. se vratio iz Rusije, on je naravno tamo vidio Oktobarsku revoluciju, u to vreme to je bilo progresivno, ali u svakom slučaju nije otišao u svoj rodni Apatin, ostao je i poženio se Fedronijom Epert, čiju ćete sliku, evo sad da vidite kako je uzmano. A, sa ovim, šta je ovo se? Desno samo. Desno. Desno. Desno, aha, evo. Ovde je Fedronija Epert, vidite u sredini. To je jedina slika koju imam, nažalost, o njoj, o Franji Epertu, koji je postao kasnije direktor osnovne škole u Đurđevu, koji je bio čovek izuzetno plemenit, koji je bio, kako ga je narod nazivao tada, narodni prosvetitelj. Njegovu sliku nemam, ali imam slučaja od jednog učenika Febronije Epert, evo imam ovu sliku. Na toj slici je i jedna mala devojčica, Danica Barov, koja je ostala nepopisana zajedno sa svojim ocem, među žrtvama rata. Inače, svi naši popisi, poštujem sve vas koji ste se time bavili, ja sam se bavio tome i godinama, i mesecima, pa rekao bih i decenijama, i još uvijek nisam gotov, jer stalno izranjem novi, što kažete, još uvijek preživali potomci. To je takva strahota, samo treba da vidite samo ime, ne moram ništa vam pričati, ja sam se ovde došao da ostavim imena svih tih ljudi i dece pobijenih od tih Hortijevaca, samo toliko da ostavim, vi biste već shvatili kakav je to genocid. U tom istom Đurđevu jedna od učenica Franje Eperta, koji je bio veliki čovek i učitelj. I zašto je on bitan? Zato što su Hortijevci 4. januara došli u selo, došli su u seosku mestu zajednicu, što mi smo mi danas rekli, i oni su do 4 sata, taj isti Franje Epert i jedan bunjevac, Zaharije Peštalić, koji je bio beležnik u Mirovini, pa se iz Novog Sada pametan čovjek preselio u selu, jel te, da živi u jednom Đurđevoj prelepo selu, sva sela su naša prelepa i nemojte nikada priča kako je selo nešto nazvano i ne znam kakve gluposti, svako naše selo je prelepo i svako hrvatsko selo je prelepo i pogotovo svako od njih odiše nekom svojom jedinstvenošću. Dakle, Zaharije Peštalić posle svoje Mirovine u Novom Sadu, čovjek nije ni otišao u svoju rodnu Suboticu, otišao u Đurđevo. Njih dvojica su do 4 ujutru zadržavali oficira koji im je donao spiskove navodnih partizana, znate, naravno su to mora da budu neki zlotvori, nego to budu Srbi i Rusini u ovom slučaju, i Jevreji, to mora biti neki strašni zlotvori, to su navodno, vidite, partizani koje sad treba iskoreniti jer oni su protivnici velike svetoislamske mađarske države. Možete misliti užasa kada sad jedan Franje pregleda, gleda familiju, svoju tazbinu gleda i gleda ko je sve na spisku. I do 4 ujutru oni su ostali budni, do 4 ujutru su smarali ovog oficira da ne bude te takozvane racije. I uspeli su, paziti. Znači, uspeo jedan Nemac, i to je neko rekao da su Nemci spasavili Srbe, nije to ništa novo. U Sremu su više puta Nemci intervenisali protiv Ustaša i spasili nebrojeni broj Srba. U NDH je u okupacijnoj zoni čuli smo neko spomenuo Italijani. Italijani su spasavili Srbe i Jevreje od ustaša. A ko se seća Petrovca i seća se ako i sin to ne dovede, to je pisao italijanski oficir koji je Dučevu samo napisao mi sa ovakvim zlikovcima, mi Italijani ne smijemo nikakve veze. Bio sam inače u tom istom Petrovcu, bio sam baš u toj zgradi gdje je bila osnovna škola, pa smo imali malu sobu pa kažemo, znate, kad nemoj se potreseš, ne malo posti, to su deca, ove. Ja sam ušao, dragi prijatelji, u tu sobu i ne samo jednog, ja sam više puta ulazio u tu sobu, mene nikakve te kosti mene uopšte nisu užasavale, jer masu kosti naših mučenika mi vidjeti nećemo jer su završili u Jadovnu, a mnogi od njih u Tisi i u Dunavu, jer mađarski okupator imao specijalan način likvidacije našeg naroda, a to je da ne bismo nikada mogli forenzički da možemo da otkrivamo koliko su ih ubili, spada sve njihova dokumenta, a sve njihova tela bace u ledenu reku da ih reka odnese. To nijedan narod nije doživao, koliko ja znam, u istoriji. Uskoro će moja knjiga da izađe na engleskom jeziku i to da vam kažem. Biće dokumentovani i ti zločini i svi drugi zločini Hortija, Mikloša i nemojte da mi priča niko o tom navodno velikom patrioti. To je jedan... To nema ime. Ja takve zločince ne ubrajam ni u kakvu nacionalnost. Oni mi samo jednu nacionalnost. Otpad od ljudskog roda. Dakle, da se vratimo na hranu Eperta, uspeo je i misli bi se sad, hvala Bogu, spaseno selo, jes, kad bi to bilo tako lako sa Hortijevcima, naravno ne. Oni su brže bolje reorganizovali svoj odbor za raciju, u kojem je glavnu reč, i to da znate, vodio doduše Rumun, divničar Ištvan Pistruji, koji se zadesi u Đurđevu, posle rata sam probao da mu uđem u trag i da ga izvedem pred sud, međutim, tužilaštvo Kancelarije za ratne zločine me obavestilo da je kontaktirao rumunske vlasti, on je već umro bio, tako da prošao voz za još jednog zlikovca, znate. Ali nije prošao voz za sećanje. Dakle, oni su posle 3 dana zakucali prvo na kuću, na vrata Franje Eperta. Poveli njega ženom u Febroniju, imali su i kćer njih dvoje, Irinu, koja je već bila u drugom stanju i imali su zeta učitelja Vojislava Češtera i naravno su zakucali na vrata Zaharija Peštalića koji je bio samac, te tako su vam to prve žrtve užasne racije u Đurđevu i jedne od mnogih žrtava racije u celoj Južnoj Bačkoj jer su one počinjene u svim mogućim mestima, a pogotovo je zverska ta racija bila u mestu koje se zove Čurug. Čurug, vjerojatno ste čuli za Čurug, ko nije čuo za Čurug, jel te znamo mi kako su oni... Da, mi znamo kako su oni, koliko je to jedna vrlo zanimljiva sredina. E, znate, kao što kaže za Prebilovca, svaki kamen plače u Prebilovcima, ja vam kažem, dragi prijatelji, svaka kuća u Čurugu plače nad onim što su radili Hortijevci. A šta su radili Hortijevci? Na nivou onoga što su radili Ustaše u NDH, to su Hortijevci na isti način, po istim metodi, brutalno pobile naš narod u Čurugu. I ono što je najgore, posle svega toga, onda su umanje brojevi, znate. Mi stavljamo problem sa brojevima. Mene baš briga, izvinite, prva komisija u Zagrebu, koja je došla iz Zagreba u napušteni Jasenovac, koji nikad ne je oslobođen, lepo je zapisala prva komisija, se nije mogla ni znati ni u ludom snu koliko ljudi pobijeno, ali na osnovu svedočanstva toga, od kojeg je ključan Milan Duzavić, bivši općinski bilježnik općine Jasenovac, na osnovu toga zaključuje se da je otprilike u Jasenovcu ubijeno 1.400.000 ljudi. Sad vi mene pitajte otkud ti ljudi, ne znam ja, idite vi pa se vi lepo prepirite sa Hrvatskom komisijom, to je prvi izveštaj objavljen u knjigama Antona Miletića, jedno stoji objavljen koliko dugo, u onoj famoznoj trilogiji koncentracioni logor Jasenovac. Što se vi... Četiri, dobro, eto, još bolje. Nisam znao, ja sam 3 znam, 4 ne znam. Ali ja vas pitam, što se sa mnom bilo ko će sa mnom da se prepije? Ja sam citirao stručnu komisiju iz Zagreba i to je jedan prvi izveštaj. I onda dođete, znate, onda dođe RTS-u, ona je trilogija nedavno u Jasenovcu i onda vidite u posljednje trilogiji, ja kažem svaka čast počastim RTS, napad ide. Oni koji veličaju i uveličavaju brojeve, izvinite, nisam ja uveličao brojeve. Idite vi pa pitajte od doktora Antona Premerova, pitajte sad pokojnika Srboljuba Živanovića, pitajte njih. Pitajte njih, otkud taj broj, koliko, kako je moguće, ne znam ja kako je moguće. Ja samo znam što je prva Hrvatska, dakle, Zagrebačka komisija zapisala u Jasenovcu. I to je istorijski dokument. O filmu Ime naroda neću da vam pričam. To je toliko uznemirilo, da znate, gospođo Trakolić, da prenesete kolegama, znate da je uznemirio taj film, dobar deo našeg naroda, jer se o Ignatu Pavlasu ne spominje ništa. Ne reći da. Hvala, molim vas prenesite. I žao mi što za Jasenovac, da ste me pitali, moj jedan od najbližih prijatelja je prvi doktorant koji je prijavio genocid u Jasenovcu i piše doktorat o tome. Eto, to vjerojatno masa vas ne zna, ali se znate. Tako da, nema što mi razkrijemo tu. I onda kad mi kažete da ću biti sudac, ja se izvinjam, ja ću biti sudac, još kako? A pogotovo ću biti sudac mojima, mislim, mog narodu uslovno reći, jer sam Kortijevcima rekao baš da neki dan pravu kameru, pošto vi neko brojite krvodazoraca i mislite, jeste, pa se pitajte se nas Srbini vjeruju, šta se to vas tiče? Je li to bitno? Jer je vada biti, jer je vada biti sam čovjek. A pošto se pitate da sam Srbin i Jevredov, rekao da dodam još malo, evo, rekao i Vlak sam, i Hrvat, i Slovenac, pa sad se bavite nome, u široj familijama Mađara i Nemče, pa izvolite, pa se bavite nome slobodno. Za mene to primitivizam da neko se bavi, znate, i da smatra da nečije poreklo, raslo ili nacionalno bilo šta važno i bilo kakva odrednica ljudskosti, za mene je to odvratno, ali znate, imate ljudi kojima je to postala profesija. Evo, mislim da je to vrijeme... Mislim da je dovoljno za vreme. Da, 15 minuta. Imao bih još da kažem dosta toga, ali rekao sam vam dovoljno. Samo prema što odem, mogu 2 minuta samo da uzmem. 2 minuta. Pričamo o kulturi sećanja. Ja vas pitam sad, vas, moje sunarodnike, šta god da ste i kogoda ste. Da li je normalno da se mi borimo za kulturu sećanja već po 11. konferencija? Da li je normalno da Narodna skupština, naša Narodna skupština, donese 21. juna 2013. godine, još gore, deklaraciju Narodne skupštine o osudi akata protiv civilnog mađarskog stanovništva u Vojvodini početih 1944-1945. Samo se vam reći ovoliko. U toj nesretnoj raciji, kako je nazivao Kupator, sam učestvovalo je zdušno, čast izuzecima, kompletno civilno mađarsko stanovništvo u Novom Sadu i Timokovom Selu. I masa njih je posle rata dobila šta su zaslužili. E, a onda se dolaze neki pametnjaković i vidite, 2013. mi smo 10 godina imamo tu nesreću kao narod, da je deo naši, pošto je apostrofirani su posljed Čurov i Mošorin, mi imamo 10 godina da je deo naših naroda bukvalno proglašen za genocid. Ako ne verujete, evo, zvanična, ovo je sa zvaničnog sajta Narodne skupštine. I sad mi pričamo, vidite, o Hajtovićima, pričamo otvoreno lepo o kulturi sećanja. Kako mi kao narod imamo kulturu sećanja, kad naš narod ne zna ko nam je ujedinitelj, između 2 svjetska rata, kad naš narod nema pojma o tolikim genocidima i stradanjima koje su se desile. Samo toliko, što kažete, mogu bih još dosta, ali bio sam sudac, gospodine Danijela, i drago mi je što ja sam. Hvala vam. Sad, nama istoričarima nije da budemo sudci, mi moramo na temelju znanstvenih istraživanja, temelju argumenta, temelju sudećanstva iskonstruirati i dati određenu kronologiju događaja, a sud neka daju pravnici, neka daju političari i tako dalje. Mi moramo biti trezveni, mi moramo biti maksimalno objektivni. To je ono što sam ja htio istaknuti. Hvala. Sljedeći naš govornici su Miodrag Brković i Ljubiša Paunović, tim za istraživanje genocida u selu Velika 28. jula 1944. iz Crne Gore, tema njihovog izlaganja je zločin bez kazne, prilog proučavanja genocida u selu Velika, kao što smo rekli, 28. jula 1944. godine. Ja vas neću pretirati, mi smo ovdje tolerantni i tako dalje, ali pokušajte ovih 10 minuta radi kolega nekako stisnuti. Ali koju minuticu ćemo... Pokušat ćemo, trudit ćemo se. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, dame i gospodo, ove godine navršava se 80 godina od zločina koji se desio 28. jula 1944. godine u selu Velika, koje se nalaze na istoku Crne Gore. Prema svim kriterijumima, to je dovoljan vremenski period da se utvrdi naučno zasnovana istina o ovom zločinu. To se nije dogodilo i to je osnovni razlog što je nevladina organizacija Klub Velika formirala istraživački tim koji se bavi prikupljanjem dokumentacije, podataka izjava svedoka kako bi ovaj zločin bio rasvetljen i dobio mesto u kulturi sećanja našeg naroda, kao i mesto na mapi nacističkih zločina u Evropi, sa koje je neopravdano izostavljeno. Tokom višegodišnjeg istraživanja pregledani su arhivski fondovi u Srbiji i Crnoj Gori, i deo arhiva u Evropi, Sjedinjenim državama i Rusiji i prikupljanje veliki broj originalnih dokumenta i fotografija, za koje smatramo da će značajno doprineti ostvarenju našeg cilja i koje ćemo objaviti u posebnom zborniku. Uporedno smo radili na kompletiranju spiskova žrtava ovog zločina i tako došli do broja od najmanje 520 osoba koje su tog dana ubijene, od čega je čak 174 dece uzrasta do 15 godina, kao i 11 nerođenih beba. Istraživački tim je došao do 30 novih imena žrtava koje se do sada nisu pojavljivala ni na jednom nama dostupnom spisku. Veoma važan segment našeg istraživanja obratili smo pitanje odgovornosti naredbodavaca, učesnika i pomagača. Konkretnije, da li su lica koja su osumnjičena da su učestvovala u zločinu u selu Velika 28. jula procesuirana i osuđena? I rezultate tog istraživanja ćemo saopštiti u radu koji smo i prijavili za ovu konferenciju. Kao polazna osnova našeg istraživanja poslužile su nam odluke o utvrđivanju zločina Državne komisije za utvrđivanje ratnih zločina. Komisija je donela, kao što vam je verovatno poznato, oko 120.000 odluka, poznatijih kao odluke o utvrđivanju zločina okupatora i njihovih pomagača. U više odluka utvrđeno je da su u mjesecu julu 1944. godine pripadnici divizije Skenderbeg i divizije Princ Eugen počinili zločin u selu Velika. Cilj našeg istraživanja je da utvrdimo da li su lica koja su u ovim odlukama označena kao zločinci u daljem postupku procesuirana i osuđena za zločin u selu Velika. I sada ću vas ukratko upoznati s detaljima našeg istraživanja. Nama svakako najinteresantnije ime je komandant SS divizije August Schmidt-Huber, koji je divizijom komandovao u vreme izvršenja zločina u selu Velika. Njemu je suđeno u velikom sudskom procesu nemačkim generalima 1947. godine u Beogradu i osuđen je na smrt. Međutim, nije mu suđeno za zločin u selu Velika, niti je presudom obuhvaćen period kada je bio komandant SS divizije Skenderbeg. Već mu je suđeno samo za zločine kada je bio na čelu Princ Eugen divizije od maja 1942. do maja 1944. godine, na čelu Puka SS Princ Eugen divizije. U radu ćemo na osnovu našeg istraživanja detaljnije govoriti o razlozima koji su doveli do toga da ovom komandantu nije suđeno za zločin u selu Veliko. Naš tim je utvrdio identitet 135 oficira i podoficira SS divizije Skenderbeg i prema nama dostupnim podacima nijednom od njih nije suđeno za zločin u selu Velika. Na spisku zločinaca koji je utvrdila Državna komisija, na kojom se nalazi blizu 8.000 Nemaca, Austrijanaca i Volksdeutschera, za samo jednu osobu je navedeno da je pripadnik SS divizije Skenderbeg. Nekoliko oficira i podoficira iz divizije Skenderbeg se našlo na spisku zločinaca, ali su označeni kao pripadnici Princ Eugen divizije i Handžar divizije. Njih optužnicama nije obuhvaćen period kada su se oni nalazili u diviziji Skenderbeg, niti je optužnicama, a samim tim i presudama obuhvaćen period kada je izvršen zločin u selu Velika. Na spisku Albanaca, ratnih zločinaca iz Srbije, Kosova i Makedonije nalazi se 297 pripadnika raznih vojnih formacija i drugih albanskih organizacija. Takođe, na spisku se nalazi i 147 muslimana, bošnjaka, koji su identifikovani kao pripadnici muslimanske, albanske milicije i SS formacija Handžar i Skenderbeg divizije. U odlukama Državne komisije se pojavljuje određeni broj Albanaca i muslimana koji su kao pripadnici SS divizije Skenderbeg i albanske milicije i drugih formacija identifikovani kao učesnici i saučesnici u zločinu u selu Velika. Međutim, u kasnim sudskim procesima i presudama istim osobama ovaj zločin se ne pominje. Prema nama dostupnim podacima postoji samo jedna presuda protiv pripadnika SS divizije Skenderbeg koji je osuđen na 20 godina robije za trostruko ubistvo dana 28. jula 1944. godine u selu Velika. možemo zaključiti na osnovu naših istraživanja i nama dostupne dokumentacije da su posleratni istražni organi utvrdili da su pripadnici SS divizije Skenderbe i SS divizije Princ Eugen počinili zločin u selu Velika i utvrdili imena određenog broja naredbodavaca, učesnika i saučesnika. Međutim, u daljem postupku oni nisu procesuirani i osuđeni za ovaj zločin pred sudovima posleratne Jugoslavije. Ovo se pre svega odnosi na one neodgovorne koje su imali najviše činove u formacijama koje su izvršile ovaj zločin. Dakle, na nemačke, albanske, muslimansko-bošnjačke oficire i podoficire. Ne isključujemo mogućnost da postoji neka optužnica i presuda kojom je još neko osuđen za zločin u selu Velika, ali to suštinski ne menja stvar. Suština je da pravda nije zadovoljena, a to uvek ostavlja prostor za razne zloupotrebe, od kojih je svakako najprisutnija ona da ukoliko neko nije osuđen za neki zločin, onda on nije ni kriv, niti je zločin počinio. Ili, još gore tumačenje, da ukoliko neki zločin nije procesuiran, onda se nije ni desio. Želim da vam se svima zahvalim na pažnji, vama na pozivu, što ste nam pružili priliku da učestvujemo u ovoj konferenciji po drugi put i da upoznamo sa zločinom u selu Velika, o kom se malo zna širu javnost. Još jednom hvala na pažnji. Da, upravo su konferencije mjesta gdje se na jedan znanstveni način može ovako zanemarene teme, marginalizirane teme govoriti u javnosti, a posebno u publikaciji koja predstoji ovoj konferenciji i na taj način možda se neće kroz nekoliko godina više govoriti o zanemarenom, marginaliziranom, zaboravljenom genocidu zločinu. No dobro, sljedeći govornik je gospodin kolega Franjo Fabijan, Udruženja Stara Gradiška iz Beograda. Ja mislim da je sa partizanskog groblja i židovskog groblja da je to prva tema danas koja će i židovske žrtve istaknuti. Partizansko groblje u Belanićima, Rubi i Evropsko groblje u Rostovskom Suduku, Ledine. Kolega, isto 10 minuta ako ih moguće, jer malo kasnije već 15 minuta. Dame i gospodo, da vas pozdravim u ime Udruženja Stara Gradiška i Udruženje boraca Novog Beograda. U odobrenom vremenu pokušat ću da vas upoznam sa dva stratišta ili dva mesta na teritoriji opštine Gradiška koji do sada ni jedanput u proteklih ili bivših 10 ovih konferencija nisu pomenuti, a to je Belanovića Surduk, Belanovića Surduk ima spomenik koji je podignut poslije rata. Nalazi se u produžetku groblja, starog groblja Pežanijskog. Zločini koji su se dešavali u logoru Sajništva i žrtve koje su tamo stradale, bilo da su streljane u ribarskom paviljonu ili mučene i ubijane u mađarskom paviljonu ili umrle zbog gladi i bolesti. Uglavnom, sahranjivali su se ovdje u Belanovića rupi. Tu, na ovom prostoru Belanovića rupe, žrtve su iz logora Sajmište prevožene prvo konjskim kolima, da bi početkom februara 1942. godine iz Berlina došlo specijalizovano vozilo pod zvaničnim nazivom vozilo za uništenje vaši, a kod nas je prozvano dušegupka. Na putu od logora Sajmište do Belanovića rupe, to je na Bežanijskoj kosi, vozilo u kome su bili od 50 pa i više logoraša u kabini, uključili su izduvne gasove tako da su se ti logoraši do tog mesta pogušili. Grobari na tom stratištu, šakljano su izvlačili ove leševe, a oni koji su davali znake života bili su ubijani od strane grobara sa onime što im je bilo pri ruci ili na kraju overenim patrinim oružjem od strane njemačkih stražara koji su pratili ova sahranjivanja. Jedino streljanje na ovome prostoru bilo je 1. aprila 1941. godine, grupa od 351 logoraš iz svih krajeva ondašnje Jugoslavije, a po najviše ovih sremačkih paora bili su streljani na tome mjestu. Ima podatak da ta grupa i jedina grupa su došli do tog mjesta peške iz logora Sajnište. Zašto? Zato što je posvjedočenju pojedini poslije rata rečeno da je iza te grupe ostajala prašina podignuta kud su oni krenuli. Drugo stratište na ovom prostoru jeste takozvano jevrejsko groblje, gdje se 17. septembra 1941. godine kolona kamiona iz logora Banjica sa 186 jevreja krenula preko logora Topovske šupe, došla do ispred zgrade u Bežaniji, a s tim što se u Topovskoj šupi još dodalo do 350 logoraša, tako da je ukupno bilo 350. Kada su došli u Bežaniju, tražili su od predsjednika opštine, inače je bio Njemac na čelu, da da lice koje će isprovesti negdje na tajnovito mjesto gdje bi se izvršilo stotine jevreja. Određen je po imenu neki Klemens, on ih je put Vojvođanske ulice u produžetku Vinogradske i negdje tu na sredini je takozvani skriveni surduk ili taj trostruki surduk. Kolona je stala normalno. Logoraši su bili isterani iz vozila, počeli streljanje po grupama s tim što su sami logoraši kopali rupu i pre streljanja svi do jednoga bili skinuti odjeća sa njih. Streljanje je završeno i po posljednjem logorašu koji je streljan po leševima bačen je kreć, tanak svoje zemlje, tako da su sutradan meštani vidjeli i pojedine delove tela kako vire iz tih. Podignut je spomenik i na spomen ploči je napisano da je streljanje obavljeno februara 1942. ali naknadnim istraživanjem i mojim i ostalih i svedočenjem ovih očevidaca streljanje se desilo 17. septembra i tako je zapisano i u knjigama. Prvi koji su pisali o dva stratišta i Sajmištu bili su Milorad Čukić i Slobodan Kokotović u knjizi Novi Beograd, prošlost, revolucija i izgradnja, izdanje 1982. godine. Trenutno o ova dva groblja brine naše udruženje Stara Gradiška i udruženje boraca. Posjećujemo ih u dane holokausta i u dane oslobođenja Gradiške oktobar mjesec. Na kraju pomenuo bih da Vasilije Milunić, on se nalazi ovdje, i Mirko Radenović od 2016. do 2022. godine sačinili su spisak žrtava u logoru Sajmišta. Spisak sadrži 10.321 žrtva. I oni su naveli da su te žrtve sahranjivane u Belanovića ruke, a na ploči piše 8.000. Znači da je to velika razlika. te svistove sam ja proučio, koje su oni napravili, izvršio neku analizu jer me interesovalo nacionalni sastav, interesovalo me gradovi iz kojih su bili, a posebno Beograd i Zemun, i interesovalo se koliko se statistički potkrala greška da se neka imena ponavljaju jedanput, dvaput, triput, čak i četvrtput. Što se tiče stradanja u logoru Sajnište, 7065 su bili Srbi, u tom smislu, 2670 su bili Jevreji, 213 Hrvati, 72 muslimana i ima 15 imena dok su ostali. Na kraju, želeo bih da vas upoznam, ovo je jedna knjiga. Zašto? Zato što sam ja entuzijast, kada sam prikupio podatke od dve knjige srpskih žrtava s 8 sela Srema, izdala je bilo Muzej žrtava genocida direktor Veljko Đurić, onda sam ja dao sebi za pravo i obavezu da proučim. Ovdje ih ima 10 knjiga i Jevrejska opština Beograd i Zemun, autora koji su pisali o logoru Sajmišta. Počeo od doktora Milana Koljanina, doktora Jaše Romano, doktora Vjenceslava Klišića, zatim Jovana Bajforta, zatim doktora Stevanovića, koji je bio hapšen 1942. godine i ceo vek proveo u logoru Sajmište do njenog razformiranja. Čak je bio na jednoj grupi od 800 logoraša koji su bili određeni da krče šumu na Ostrovinskoj agi. Iz tih 801 vratilo se samo 89, znači to su tajne želja da danas sutra kada se oformi novi memorijalni centar budu prisutni svi izvori koji govore o stradanjima u Stara Sajništva. Ali isto tako molim da bude neka institucija koja će dati negdje zajednički svoj zaključak. I na kraju da se u sadašnjem planu i programu i radovima koji se izvode na uređenju Starog Sajmišta nađu i ova dva mesta koja su sada izostavljena. Zahvaljujem se na pažnji i toliko. Zahvaljujem na posljednje predavanje prije završne riječi gospodina Anatolije Milovanović sa Pravnog fakulteta iz Beograda, stradanje Srba Drvara u Drugom svjetskom ratu sa krivim i zločin. Kolega, 10 minuta. Hvala. Koji ste mi ja prijutu da se zapravo organizatorima i učestnicima ovog skupa ovog tema koje su nažalost i danas postale aktualne upravo zbog toga što se dalje čini prekrajanje istorije. Imamo primjer nekih historičara, čak i sveštenika Srpske pravoslavne crkve koji učestvuju u projektu smanjivanja žrtava u Jasenovcu. Moj problem, osnovni problem istraživanja je dosta sličan kao i dosta učestnica s tim da je ovo prostorno određenje teritorija Drvara i bosanske krajine. Međutim, poseban problem istraživanja je dosakrivanje zločina, koje sam primijetio da su drugi izlagači imali takva saznanja kao ja dok svojih radova. Obavještajne službe po bezbjednostnoj teoriji većine autora provode 4 osnovne svoje aktivnosti u radu. To su obavještajni rad, kontraobavještajni rad, specijalna dejstva i subverzivna dejstva. Broj agenata koji sprovode subverzivna dejstva ne nalaze se, ili agenturne mreže nisu toliko razvijene u podsistemima bezbjednosti koji su ovdje najinteresantniji za sprovođenje svojih aktivnosti, izvršenja ciljeva i zadataka. Oni se nalaze kod režisera, glumaca, historičara, pravnika, historičara najviših, novinara itd. Kad kažem sakriveni zločin, a govorimo o temi koju sam pisao, taj zločin se sakrivao od samih momenata izvršenja. Izvršioci radnih krivičnog djela ne mogu više da odgovaraju, oni su uglavnom završili na ovaj onaj način, ali može da se moralno da se goni oni koji su to sakrivali. Naprimjer, na teritoriji Drvara imamo, znamo za 10, to je objašnjeno u radu, znamo za 10 na Drvaru. Imam, pronalazio sam od različitih komandanata 3. krajiške divizije, 7. krajiške divizije, spisak poginulih Njemaca i spiskove poginulih partizana. Ali nisu pokazani spiskovi civila koji su ubijeni, koji sam ja učio iz istorije, u svojim srednjoj školi, koji nije htio da kažu gdje se nalazi prvo tečna. Drvar je imao tu nesreću da se nađe na granici između nekih dijelova koji je kontrolisala italijanska okupirana vlast, a kasnije NDH, pa su se različite vojske miješale, pa je tu bila zona odgovornosti, tako da se izrazim, dinarske četničke divizije. Pa su i oni, šta hoću da kažem, Drvarčani su stradali i od NDH i od fašista, pa kasnije Njemaca. Ja sam učio iz istorije da su padobranske jedinice koji su ubračani bili uglavnom zatvorenici, ispravljati nekako griješili. Pa su onda doživljavali stradanje od četnika koji se svetili, pa su se onda partizani komunisti svetili četnicima i tako dalje. Uglavnom to je bilo sakrivano. Nalazio sam literaturu, nju nisam citirao u radu. Jugosloveni stradali u Aušvicu, nigdje ne piše Jevrijka, a ja sam prepoznao jevrijska imena i prezimena, ima tu i muslimana, i Srba, i Hrvata, i Roma, čitajući te spiskove. Da li je to, da li su ti ljudi koji su tamo transportovani, da li su oni odrekli svog porijeka, ne verim. Neko je to htio da napravi jugoslovenski stradanje. Zašto je ovo bitno? Pogotovo kada govorimo o subverzivnom radu obavještajnih službi. Ovo danas imamo. Danas imamo kod profesora na Filozofskom fakultetu, kod vladika i velikodostojnika Srpske pravoslavne crkve, njima na čast. Ja imam lično sukobe sa njima zbog toga. A zbog čega ovo govorim? Imam onu privatku, kaže, ko ne nauči svoju istoriju, ona će se ponavljati. Dok je Treći svjetski rat, po svim parametrima. Ovo sa prostora, neka rekao, istočne Ukrajine, ona je se već proširila dalje. Rusi će ići dalje, ja sam učer došao ovaj pisak. San Peterburga. Oni će dalje dati da radi. Oni dolaze na svoje. A šta ja umirim? Glava je u Londonu, tijelo je u Americu, ona ugiba. Sukob se širi dalje. Mi ako nismo na ovom prostoru naučili, govorim za sve nas, šta se desilo? Nažalost. Mi ćemo prilici da to doživimo. Čini mi se, pošto je međunarodno pravo, već ne postoji, čini mi se zbog većih mogućnosti, zbog strašnijeg naoružanja koje danas postoje u svijetu, mislim da zločini mogu biti još teži. Hvala vam i želim vam svako dobro i uspjeh u daljem istraživanju na ovakvim i sličnim temama. Hvala. Zahvaljujemo i došli smo do kraja svih planiranih izlaganja. Sada pozivamo profesora emeritusa Živko da ispiti teoriju obrazovnog sistema za društvene i prirodne nauke uzme reči oblasti. Ja sam napisao ovdje, mogu da trajem ovo moje predavanje 45 minuta, ali ja se nadam da ću to za 5 minuta i 20 minuta. Poštovane kolege, dragi gosti, autori, koautori radova, hvala što ste s nama danas. Sve što više ove konferencije održavamo, ja shvatam da sve manje znamo šta se stvari desilo u preosi 10 godina. Tako da je to zaista ključna reč danas koju smo čuli jeste istraživanje. Istraživanje lokalnih stradanja. Ovo što malo pre i kolega Đurić kaže, pitanje je da li je nama Jasenovac podmetnut. Kada vidite koliko lokalnih stradanja ima i kada vidite da na 55.000 dečaka i djevojčica ubijeno u NDH i da je to zabeleženo na nekih 3.300 stratišta. Znači, to je nešto što je zaista strašno, što mi ne znamo i pre 2-3 godine naše opredeljenje je bilo da istražujemo lokalna stradanja stanovništva. I to se desilo sada, jer vidimo ovde i Velika, i Bitolj, i Racija, Novosadske, i Čuruk, i tako dalje. Znači, to su nezabeležena mesta, neistražena mesta i sve što više prolazi vreme, vidimo da ta istorija i to što je zabeleženo, da u stvari je neadekvatno. Mi ovde imamo sada i kulu na Starom sajmištu koja je opremljena, nije opremljena u stvari, ali su ti građevinski radovi završeni, ali ništa to neće značiti ako ne negujemo kulturu sećanja ili zaborava. Suština je, dakle, mi sa naše dva fakultete sa srednjom školom nalazimo se na ovom mestu, možda čak i sada na grobnici desetine umrlih, spaljenih i tako dalje, tako da mi imamo obavezu gde god se nalazi, znači da negujemo tu kulturu sećanja i naziv ove konferencije je zapravo da se nikada ne zaboravi. Ja se nadam, evo, prošle godine smo završili ovu konferenciju sa očekivanjem i nadanjem da ćemo 11. Međunarodnu naučnu konferenciju dočekati u boljim vremenima. I ja ću i ovu konferenciju da završim sa tim očekivanjima, ali kako se stvari razvijaju, ne znam da li će se to desiti. Jer i narod koji nije imao zemlju, otišao je u zemlju koja nije imala narod i sada vidimo da i taj narod isto sa Palestincima, sa drugima isto vrši slične stvari kao što je i nad njima vršilo. Znači, to su neke zakonitosti. U svakom slučaju, naš dalji program ove konferencije će biti da još veću pažnju posvetimo lokalnim stratištima. Sami vidite, evo, današnja konferencija, mi nemamo tu direktora muzeja žrtava genocida. Za njega taj događaj ne postoji, 12. konferencija koja je vlada podržala. I prošla je bio tu godine i... Tako da, mislim, sve je uzalud ako nemamo ljude koji će, a izgleda da je taj potencijal mnogo veći na nivou lokala nego što postoji čak i u naučnim institucijama. Mi smo, evo, jedina institucija koja se bavi time i sa kolegom Vojakom smo danas razgovarali o projektima da i odemo možda u Jasenovac, da posetimo, da pravimo projekte zajedno sa udruženjima logoraša, Sarajevom, naša dva fakulteta, naša srednja škola. To treba da bude zabeleženo. I zato u pregovoru, da li ovom ili prethodnom, stoji tamo da onaj koji je plaćen da neguje kulturu, da se ne zaboravi, njega nema. On ima neka važnija posla, ali to je već neka politički teret na kome ne treba insistirati. U svakom slučaju, zabeleženo je i to jedan put, dva put, tri put, treba zabeležiti. U svakom slučaju vam hvala puno i vidimo se sledeće godine, možda u nekom boljem svetu i nekim boljim ambijentu. Hvala. Naučna konferencija sa međunarodnim učešćem